Sen tu chiede rispetto, santo, non dirò, guardiamo qua, ti chiede se c'è strecce, io mi sa, sa, ma... Sen ti chiede rispetto, ma ruggia, che te lo fai, ti chiede se c'è strecce, in the name of Lopes. Sean Connery, femmine, Abraham, Christian Slater, Roman, Umberto, ecco. Sen ti chiede rispetto, poliziesca, prigia, guardiamo qua, ti chiede se c'è strecce, police story, Jackie Chan, redazione Jackie Chan. Senti che dove sto se non passa misli, con le ultime divide sono due specie, Dangerous Minds, Michelle Pfeiffer, Curio. Senti che dove sdeve, buona noce, detta con le divide sono due strecce, Color of the Night, Leslie Ann Warren, Jane March, Bruce Willis, Ruben Blades, Scott Bakula, Brad Dourif, redatte di Richard Rush. Senti che sto, morsca sirena New York, detta con le divide sono sanste tutte. Sissi, Ren, New York. Dari, Hannah, Tom, Hanks. Sam c'è sto Jan Kralj, Lavova, godine gospo je 1904. Lion King. Jeremy Irons. Ljubo Zečević, Rakan, Rusija, Zdat. Glazba Hans Zimmer. Glazba Elton John and Tim Rice. Redatelj Roger Allers and Rob Minkoff. Sanče 102, usamljena srca, godine gotove 1921. Lonely Hearts, Beverly D'Angelo, Johna Cassidy, Eric Roberts, redatelj Andrew Lane. Sanče 88, blues velikog grada, godine gotove 1923. Big City Blues, Blues and Big City, Birthday. Santiago Sanzdevic, Strah, Ljeta Gospanje, 1996, Filip, Alisa Milano, Riz, Winterspon, Mark Wahlberg, William Petersen. Sanče, 90, Ostruki, Zavodni, godine Gospanje, 1995, Too Much, Mnogo Double. Oni Melanie Griffith, Ariel Hanak, Antonio Banderas, redatelj Fernando Trueba. Uče nas sportu o kojem nemaju pojma. Provjeravaju gdje smo i s kim se družimo. Čekaju nas budni dok ne dođemo doma. Komentiraju naše veze. I brakove. I vječno pitaju jedno te isto. Jesam, baš su dosadni. Ali znamo da to rade iz ljubavi. I zato nam fale kad za nekoliko dana nema. Za neograničenu povezanost svih članova obitelji, Magenta 1, više gigabajta u mobilnim tarifama i najviši fiksni i mobilni internet. Sam ću te vestijena Rato Rozovih, godine gospođe 1989. The War of the Roses, Rat Ruža. Catherine Turner, Michael Douglas, Danny DeVito, redatelj Danny DeVito, Roman Warren, Adler. Sam ću te 92. Kickboksač, napadač, četvrti dio ljeta 1993. Kickboksera, atakar, Saša Mićer. 1993. Legenda u jeseni, godine 1994. The Legend of Oki. Julia Ormond, Julieta Binoche, Brad Pitt, Anthony Hopkins. 1994. Djevojka mojih snova, ljeta 1998. Lamina de Tulsotus. Girl of My Dreams. Penelope Cruz, Antonio Resines. Santiago Segura, redatelj Fernando Trueba. Treba danas pogledati. Zbog zanemarivanja sina roditeljima preminulo 15-godišnjaka istražni zatvor. Kolege iz vjerske zajednice Hare Krishna se obrađuju. Predsjednik poručio. To ne spada u slobodu vjerovjesovanja. Ali će se pojaviti sekta ko smatra nema pravo uvijek. Hrvatskih suverenista kojima su se pridružile tri desne stranke. Postan je novi predsjednik. Sam se jedan društvo mrtvih pjesnika, godine 1989. The Society of Dead Poets, The Clan of Dead Poets, Dead Poets, Robin Williams. 1982, Napoleon, godine 2002. Napoleon, Isabella Rossellini, Christian Clavier, Gerard Depardieu, John Malkovich, redatelj Yves Simonon. Roman Max Gord. Sanče 83. Boja noći, ljeta gospodine 1994.
Color of the Night, Jane March, Western Warren, Bruce Willis, Robert Blake, Scott Bakula, Brad Uri, Predator, Richard Rush, Sam Chapman, Chadwick, Ptičica, Godin Lofan, 1927, Paharo, The Little Boat, Paco, Rambal, Manuel, Band, Juan Luis Galardo, Redacer Cargo, Saura. Sam ću 85 ljudi, noći, djeca, gospodin 1954. Night People, noćni ljudi, People of Night. Anita Bjork, Rita Gam, Gregory Peck, Broderick Krapov, Redacer Nunali Johnson, Gilles Mont, Roman, Jet Harris. Sačio sam 6 priznanja, dva lica zla, godin noćme 1990. Confessions, Two Faces of Evil, Art Gross, Jason Bateman, James Wilder, James L. Jones, William Converse, Robert Serrate, Gilbert Case. Sačio sam 7 priča, Ted Bundy, ljeta gospodine 2003. The Story of Ted Bundy, Billy Campbell. Svečano je opet ocivila je glumica Ankica Dović, koja je smirjeno povezala čimija. Naime, minjaju jednu seriju glumina Ankićev čer, no to nije jedino što ih veze. Sam 672, mumija, godine gospodine 1998, The Muse, Rachel Weisz, Brendan Fraser, Arnold Vosnu. Sam 673, za neprijateljski linija, Behind the Enemy Lines, ljeta gospodine 1996, Thomas Jan Griffiths, Sam Ben, Gene Patton. Sam 74, oglas donosi smrt, godine lopka 1992, single wife, female, samoća bijele žene, Bridget Fonda, Jennifer Jason Leigh, Simon Weber, redatelj Barber, Schroeder. Sam 75, dvostruki zavodnik, godine lopka 1996, tu mač mnogo dabe. Darif Hanah, Melanie Griffith, Antonio Banderas, redatelj Fernando Trueba. Sam 76, kradući Sinatra, godine otkada 2002. Stealing Sinatra, David Arquette, Thomas Young, Nicholas, William H. Macy, Ryan Browning, redatel Rona Underwood. Sam 77, obitelj mame Flore, ljeta godine 1928, The Family Mom, Flora, Cicely Tyson, Blair Underwood, redatelj Peter Werner. Sam 78, Olovi rano lete, ljeta godine 1966, Ljubiša Samar. Sam 79, Blistava Laž, godine godine 1998, Shiny Live, Billy Paxton. Sam 80, Sve o mojoj majci, ljeta godine 1999, All About My Mother, Carmen Maura, Penelope Cruz, redatelj Pedro Almodovar. Sam 63 gusari, godine gotove 1986, Pirates, Pirati, Walter Matthau, obrazočel Roman Polanski. Sam 64, Crow Heights, godine gotove 2003, Vrana Visoko, Povin, Mandel, Mario Van Pibes. Sam 65, Istinite ispovijesti, ljeta gotove 1981, Through Confessions, Robert De Niro, redatelj Ulug, Rose Bart. Živjet ćemo od moje plaće, a ti ćeš imati puno slobodnog vremena. I to je bio sjajan jedan poticaj. Veliku radost sam imao u tome što radim neki svoj osobni projekt i to što je suprug dao veliku podršku. A danas je podrška još veća, jer u supruga obiteljskom poslu priključili su se sin Luka i kćer Ana. Svijet ostaje na mladima, pa tako i ova kuća u budućnosti. Sam 66. Mala sirena, godine gotovo 2000. Mermaid, Little Silene, Samantha Mathis, Ellen Burstyn. Sam 67. Čuvar snova, godine gotovo 2003. Keeper of the Dreams, August Schellenberg. Naša kćera Ana, ona je inače... 1768, Napoleon i Samantha, godine gotove 1972, Napoleon and Samantha, Napoleon and Samantha, Judy Foster, Michael Douglas, Johnny Whitaker, redatelj Bernard McBeatty. 1769, Prozor u dvorište,
Leta gotovo 1998. The Window to the Derek Hanah, Christopher Reeve. Jako rijetko nam se dešava da mi sad sjednemo i da jedan ima jednu ideju, drugi ima drugu ideju. Mi vrlo brzo dođemo onako do zajedničkog konsenzusa i onda svi učemo nekakav konsenzus smjeru. 70, Jackie Stablika Graha, on je gotovo 2001. Jack and Mia Sara, Vanessa Redgrave, Maxim Modić. 70-71, Forrest Gump, Ljeta gospodnje, 1994. Forrest Gump, Sally Field, Tom Hanks. Sam ću 55 Ana Karenina, godine gospodine 1997. Ana Karenina, Sophie Morse, Sam Ben, reditelj Bernard Rooks. Sam ću 56, sastanak ljeta gospodine 1969. Redzevu, Miti, Umar Šarif, reditelj Sidney Lumet. Posjedujemo multifunkcionalnu dvoranu sa 70 sjedećih mjesta. Ono što planiramo je otvaranje Akademije Village Vision. U ovih 25 godina kroz polikliniku je prošlo i liječeno je više od 300.000 pacijenata. Napravili su oko 37, zdravo rođače, godine gospodine 1996, Hello Kaiser, Megalith, Bers, Zagreb, Nebe, Mes, Hatu, Anki, Sel, Glas, Dedeke, Meca, Aloš. 758, finale leta gospodine 1928, das finale Fajn, Neil Miller, Stoffen, Axel Milberg, Francis Colton Smith, Christopher Waltz, redatelj Sidney Rothschild. Od sportaša nekih od rukometaša i tako dalje. Želimo im još puno zadovoljnih pacijenata, puno napretka, ali i velikih rođendana. Mipa Hrvatska u suradnji s udrugom Kakosi pokrenula je kampanju Pregazda iznutra s ciljem osvješćivanja važnosti... Sad ću ja predstaviti toko ubojica, koji je gospodin 1987. Eye of the Killers, Alberta Watson, Kati Morijac. Sad ću ja 60, Snijeg u kolovozu, gdje tako smo je 2001. Snowin, Lolita Davidović, Stipan Adler. Sad ću ja 61, Mine Hunters, godine gospodin 1990. Šetnja u... Mislovci, Liv Ulman. Došli smo do kraja današnjeg ekskluziva. Sve naše priče potražite na portalu RTL.hr. Ostanite uz program RTL-a, a mi se vidimo sutra u 17.50. Pozdrav! U RTL-u danas donosimo detalje mučnog slučaja u Puli. Sam teža, šestijan, dobar lopov, godin gotovo 2002. The Good Thief, Lee Smith, kaj malo James Kulmić. Sam teža, 62, noć odluka, djeta gotovo 1993. Judgment Day, Kuba Godin Junior, Emilio Estevez, Peter Green. Mi smo saboru hrvatskih suverenista, kojima su se pridružile tri desne stranke. Bošan je novi predsjednik. RTL-u Krašiću u obnovljenom spomen domu blaženog Alojzija Stepinca. Sam ću 46. Medala boginja večer zila godine gospodine 2002. Mirjana Rogina, Semka Sokolović, Berto Koluka, Dragić, Filip Čurić, Ivo Brežurević, Goran Navojec, Bojan Navojec, Ozren Batinović, Bogdan Zikuć, Redateljica Snježana Trić. Sam ću 47. Vladenkin, otac leta gospodine 1991. Father of the Bride, Diane Keaton, Kimberly Williams, Steve Martin, redatelj Charles Sajer. Sam ću 48. Virtuoznost, godine gospodine 1995. Virtuozite, Kelly Lynch, Denzel Washington, Rashford Crowe. Sam ću 49. Žuti Rolls Royce, leta gospodine 1964. Yellow Rolls Royce. Ingrid Bergman, Rex Harrison, redatelj Antoni Askit. Ali ono što je stvoreno u prirodi, trebalo bi biti stvoreno.
Sad ću ja 50 razloga zašto to mrzim od nego čovjek 1999. Stan Chinks, I hate about you, 10 stvari zašto te mrzim. Julia Stiles, Larisa Olejnik, Josef Gordon, Levitt, Heath Ledger, David Krumholtz, Andrew Keegan, Redditor, Jill Young, Sam Kepestian, Pirati, Geta Gospodin, 1985, Pirates, Walter Maxwell, Redditor, Roman Polanski, Sam Kepes 2, Povratak, godine lepo je 2001, Going Back, Kerry Otis, Kasper Van Dien, Sam Kepes 3, Visoka voltaža, godine lepo je 1997, High Voltage, Antonio Sabato Jr., Sam Kepes 4, Airborne, drugi dio, Geta Gospodin, 1998, Zračnik, Shannon Lee, Frank Zabarino, Redditor, Jay Christian, Ingvardsen. Sam četiri, tu sam iza rešetaka, godin gospođe 1989. Behind the Sylvester Stallone. Sam 49. Zatvorenici Alcatraz, kad je ta gospođe 1962. Komiks of Alcatraz. Sam 40. Žena na rumu živčana sloma, godin gospođe 1988. Lovi, Lina. Veđer of Nevers, Carmen, Mauro. Sam četiri Kristijan odrastanje, godine gospođe 2000. The Kid, dječak, Growing Up, dijete, Bruce Willis. Sam četiri dva, sedam, dijeta, gospođe 1995. Seven, Gwyneth Paltrow, Brad Pitt, Kevin Spacey, Morgan Freeman. Sam četiri tri, ubijajući gospođu Tingle, godine gospođe 1999. Teaching Mrs. Tingle, Killing Mrs. Tingle. Učeći gospođu Tingle, Helen Mirren. Još od 1903. Sam 44, peti element, godine gospođe 1996. The Fifth Element, Mila Jovović, Bruce Willis, Gary Oldman, Jan Holm, Chris Tucker, Luke Perry, Brian, Brion, James, Tom Tini, Lister, Junior, John McNeil, Redditor, Luke Besson. Sam 45, kum, godine gospođe 1992. The God Father, dobar otac, God Father, mnogim otac. Talia Shai, Diane Keaton, Morgana King, James Caan, Marlon Brando, Al Pacino, Robert Duvall, John Cazal, Al Lachieri, Oreste Baldini, Richard Castellano, Sterling Hayden, Lenny Montana, Redditor Francis Ford Coppola. Mi smo poete koji iskaču, ali okrećeno poštete, jedno veliko, ali sa stilom razmaženo dijete. Mi smo ponosni da nismo ni zadovoljni, ni sigurni. Mi želimo mijenjati, živjeti, biti generacijama bolje. Za vikend stiže super ponuda, potraži u godinama, Lampion kocka, 6x200 grama, 31,99, muška košulja, razmi. Sad ćete sve bijeg na zapad, budi gospođe 1992. Ja ću dovesti na zapad, Alan Balkin, Gabriel Bajd, Kieran Fitzgerald, Larry Konorov, David Kelly, Colm Meaney, redatelj Mike Mueller. Sam 42, Afera Nairobi, godine mrtvoj 1984. The Nairobi Affair, Charlton Heston, John Savage. Sam 43, Pomoć bez kraja, godine mrtvoj 1998. Midnight Without the End. Elizabeth Hurley, Ben Stiller. Sam Cipika i 34, jedan jedini, godine gospođe 2004. The One, jedan jedini, Carla Gugino, Jet Li. Sam 45, Šaptač, kod njima, jedan gospođe 1998. The Horse, Whisperer, Kristin Scott Thomas, Scarlett Johansson, Robert Redford, Sam Neill, redatelj Robert Redford.
76, Perry Mason, slučaj zlosutnog duha, Perry Mason, Dark, Ghost, godine grupe 1987, Barbara Hale, Raymond Bull, redatelj Richard Lang, 747, avanture mladog Indiana Jonesa, Adventures of Young Indiana Jones, priče o nevinosti, Stories of Innocence, Sam Patrick Flannery, godine grupe 1997, redatelj Beaver, Augustin, Michael Schultz, Centar za socijalnu skrb, kolege iz Vjetske zajednice Hare Krishna se ograđuju pred jednim poručio. To ne spada u slobodu ovaj sporazum. Ali će se pojaviti sve kako smatra nema pravo... 724. Kralj svih glavonja, godine grupa 1996. King, King of War. Vanessa Angel, Prudence, Holmes, Lynch, Sass, Woody Harrelson, Randy White, Bill Murray, William Jordan, Zen Gessner, Chris Elliott, redatelj Bobby, Peter Farrell. Sam će 25. u registraturi, godine 1974. Ivan Marjanović, Rene Medvešek, Fabijan Šovagović, redatelj Joakim Marušić, Romana Ante Kovačić. Sam će 26. tvrtka, djeta godine 1993. The Film, Fear, Holy Hunter, Jean Triplehorn, Terry Keane, Tom Cruise, Jim Huck, Carl Halbrook, Ed Harris, Gary Duzi, redatelj Sidney Pollack. Sanče 27, Zvijezdana vrata, godine dočme 1994. Stargate, Viveka Linford, Scott Russell, James Page, Spider, Jay Davidson, redatelj Roland Emmerich. Sanče 28, Aerodrom, ljeta gospodnje 1970. Airport, Dean Martin. Ja bih ga uzao u ruke i otpeljio, zvao bih hitno. A ko je to mogao znati kad je to sve nešto jedna zatvorena sekta? Hitna pomoć ti čeka je pronašla lokalitno... 729, bijeg na zapad, godine došla 1993. Into the West, zapad, na zapad. Ellen Barkin, Gabriel Byrne, Sharon Fitzgerald, Rodney, Conroy, David Kelly, Colm Meaney, redatelj Mike Newell. 7.030, CIA, godi gospodin 2001. The Agency, agencija, CIA, Andrea Roth, Rocky, Carol, Jill Bellows, Will Patton, Rocky, Carol, redatelj Michael Frost, Beck, roditelji nisu znali da je dječak teško bolestan. Nitko ne može optužiti nekoga ako ne znate točno čemu se radi. Ima toliko stvari, toliko bolesti, toliko stvari koje se pojave kod tiđu. 7017, 20.000 milja pod morem, godine grupe 1954. 20.000 leagues under the sea, James Mason, Paul Lucas, Kirk Douglas, Peter Lowe, Robert Joe Wilke, scenarij, Earl Felton, redatelj Richard Fleischer, roman, Jill Ware. 7.18, Sokolka nije volio leta gospodine 1988, Fabijan Šovagović, Filip Šovagović, Nada Sobotić, redatelj i scenarist, Branko Sumić. I komunikacija sa roditeljima koliko je trebala bila uredna. Znači, uglavnom je tata razgovarao, tato se kontaktiralo kad je šta trebalo, a nije trebalo puno riječi odlično djetetu, ali ono što je trebalo, kaže... Sam 19, Jeffrey, godine grupa 1995. Jeffrey, Patrick Stewart, Sigourney Weaver, Olimpija Dukakis, Steve Miner. Sanče 20, Tajne srca, djete godine 1997. Secrets of the Corazon, Secrets of Sylvia Monk, Vicky Pena, Carmela Gomez, Antonio Arburu, Alvaro Nagore, Nigo Garces, Karo Lopez, redatelj Manto,
Armen Davis. Sanjka, da sam Bori Kong, bude došla 1998. Bari Kong, Linda Fiorentino, David Caruso, John Leguizamo, Wing Rames, Donio Wahlberg, redatelj Robert Patrum, Spruđ. Uhićenim roditeljima prijeti kazna zatvora do 15 godina. Na ovaj stravičan slučaj u Puli osvrnuo se i predsjednik Republike Zoran Milanović. Ne znam detalje, ne mogu govoriti. Prijevski razlozi, to ne skladu u slobodu. 72, borim se za svoju kćer, godine došla 1924. Fighting for my daughter. Lindsay Wagner, Piper Lowry, René Humphrey, Chad Lowe, redatelj Peter Levin, 1723, Kate i Leopold, Geta Gospodin 2001. Kate and Leopold, Kate and Leopold, Meg Ryan, Natasha Lyonne, Hugh Jackson, Liv Schreiber, Breckin Mayer, redatelj James Mangold, Dakle, nek to rade sa sobom, a djecu neko stavlja. Dakle, tako djecu bi trebalo, ako su to nekakvi sektaški razlozi, uzimno roditelji. Na kraju krajeva djete mora ići u školu, da tako. Dakle, škola obavlja. Ne može roditelj odlučiti da djete ne ide u školu. To je sad tako. 79. Istočno od Raja, godine došlo je 1955. isto. Juli Harris, James Dean, Johan Fleet, Burt Harris, Raymond Mays, redatelj Elia Plaza. 70. The Memories, My Home, godine došlo je 1982. 1970. ih uspomenu u moru, Maggie Smith i Lou Grosso. Recite, jeste li se vi čuli stranatelja i kako je moguće da nitko ništa... Sam ću je znači, iz života marioneta, bude gotovo je 1980. Ali Zem Leben, Ben Marionet, Christine, Bob Heger, Rita, Ruzet, Robert, Adson, Martin, Ben Red, Walter, Midiger, redatelj Ingmar, Bergman. Sam ću je 12, neko gore me voli. Ljeta gospođa 1956, Somebody Upstairs Loves Me, Amen, Pekar, Everett Swan, Paul Newman, Pierre Agnelli, Sal Mino, Harold G. Stone, redatelj Robert Lloyd. Nakon što su čuli sve što se dogodilo, tako da i škole, dakle i gimnazija i centar su napravili sve što su mogli u to trenutku. Što se tiče Radnik, on je tajna prva osoba koja ima kontakt s učenicima, on isto nije primijetio, mislim, svi se čude kako nikom ništa nije. Pa čujte, puno je sličnih situacija u našoj zemlji, mi ne znamo što se događa doma. Dakle, ovdje je dječak ulazi u školu, bilo je sve redovno, koliko sam u samoj školi bio odličan učenik. Znači, ne smatrate da treba županija koja osnivač poslati inspekciju u školu, vi najbolje znate kao bivši ravnatelj kako je stalo. Mislim da ne treba, gimnazija Pula jako dobro funkcionira, tako da oni zaista prosimo rade svoj posao, da pače. Ali mislim da je odgovornost roditelja, što je potvrđuju ove zadnje izjave DORH-a i policije, čini mi se tako da roditelji su se odgovorili za svoje dijete, nažalost je bilo spagetti. Sad je 13, moj najdraži neprijatelj, godin još 1925, The Big Bully, veliki, Jeffrey Tambor, Rick Moranis. Pa nije, ja osobno ne znam za tu zajednicu koja je ili sektu, ne znam što već je. Sam 14, Kortom Malteze iz Sibirije. Ljeta gospodin 2002. animiran. 1915. Dracula, godine gospodin 1989. Dracula, Kate Nelligan, Jane Francis, Frank Langeva, Laurence Olivier, Donald Pleasence, Trevor E. Roman Bram Stoker, redatelj John Bacon. 1916. Joe Kidd, ljeta gospodin 1982. Joe Kidd, Clint Eastwood, John Sachs, Robert Duvall, Don Stoltz, redatelj John Stoltz. To je najmanje ruku strašno i tragično, ali ovdje su odgovorni roditelji, vidjet ćemo ko će biti konsekvence. Rekli ste da su dječa u centru, ili se javila možda neka obitelj, što će sad, oni su dodatni ga u centru? Koliko me izvijestila ravnateljica centra? 7000 Solomonen Grajnik, on je došao 1998, Solomonen Grajnik. Nija Robert, sam će jedan fly by night, 1990, sam će dva American Gun, godine gospodine 2002, američko oružje, američki pištolj,
Virginia Metzger, Barbara Bainer, James Cobo. Santiha 3, Me, Myself, I. Vljeta gospodin 1999. Moje ja, svoje ja, Rachel Grimm, Santiha 4, Celeste, do nego kad je 1981. Celeste. Evo, Michaelis, Gruden, Arne, Norbert, Varsa, Wolf, Umba, Predator, Pepsi, Ad, Sanska 5, Spinning Boys, godine opet 2003, Boys, Jeff Goldblum, Liv, Schreiber, Eva, Sad, Franova, Projekt Jelcik, Projekt Burg, Sanka 6, džungla na školskoj ploči, Deta Rukman 1955, The Jungle on the School Table, Anne Francis, Margaret Case, Sidney Poitier, Glenn Ford, Vic Morrow, Louise, Colhead, Calhoun, redatelj Richard Brooks. Sanka 7, Birdie, godine gospođa 1984, Ptičica Birdie, Karen Young, Nicolas Cage, Matthew Modine. Sam ti osam sretne godine, ljeta gospodin 1950, Happy Years, Dean Stockman, redatelj William, A. Lov, masova prosvjed u Banja Luci pod geslom Stop gušenje za slobodnu Srpsku. Prvi građani Banja Luke okupili su se na Trgu Krajine na poziv opozicije koja proziva vlast za medijske neslobode, kriminal i posljednju aferu Fisi. Oštre poruke upućene su Miloradu Dodiku, članu predsjedništva Bosne i Hercegovine i najmoćnijem političaru Republike Srpske. Uz njegovu sliku prosvjednici su napisali nikad više, a jedna od poruka glasi i stop privatnoj državi. Podršku prosvjednicima dao je i gradonačelnik Banja Luke. Obljetnica 103. brigade Hrvatske vojske proslavljena je u Svetom križu u Zapreki. Gotovo 7000 Zagoraca bili su dijelom ove brigade koja je na svom ratnom putu ostavila snažan pečat u hrvatskoj povijesti. U Zagorju je bila i naša Ida Hamer. Za njih, kažu, nije bilo dileme. Kada su se trebali odazvati u obrani Hrvatske, to su i učinili. Zato im je ovaj dan iznimno važan. Nije mi bilo teško. Možda jedan ovo sa oko milijarne strane ostaviti doma dvoje male djece i ženu. Evo, to sad niste mogli to navirati tako, ali kad bi rekao ono po zagorski, žgutno sam si i krenuo sam. Predsjednik Milanović govornice je istaknuo kako u regiji ima onih koji kao da su prespavali posljednjih 30 godina i nisu rekli djeci istinu, a istina boli. Ima li još jedna država u kojoj se bilo gdje okupio jedan broj muškaraca, žena, da bi poslavili nešto što je bilo 30 godina, u kojoj su državu išli braniti goloruki, baš goloruki, nema takve države. Ima još naša susjedna država, ali oni nisu bili goloruki. Pohvalio je hrabrost ratnih veterana. Jednog od njih, bivšem načelniku stožera 103. brigade, dodijeljeno je odlikovanje za osobi doprinos razvitku i ugledu Republike Hrvatske. Moram reći da u to odličje je utkan ratni put tisuće Zagoraca pripadnika 103. brigade i mišljenja sam da sam primio odličje u njegovo ime. Doprinos Hrvatskog Zagorja u stvaranju domovine je velik. Stana je monografija Ponos ostaje, koja će, kako kažu, ostati zapis za budućnost generacijama koje dolaze na jednu stvarnu i slavnu povijest. Ona govori i o onome što je sve Krapinsko-zagorska županija uradila da bi 103. brigada upravo onim trenucima 21. godine posjedovao operaciju Oluja u kojoj je ova brigada učestvovala i ja, evo jedno. 103. brigada ima nešto više od 2600 pripadnika, osmjero ih je u ratu poginulo. Obilježena je 31. obljetnica jedinice za posebne zadatke u Republici Hrvatske. Položeni su vijenci za
zapaljene svijeće ispred spomen obilježja poginulim, nestalim i umrlim pripadnicima. To predsjednik vlade i ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved rekao je da je Rakitje postala jezgra tigrova, te da je svaki tigar u Domovinskom ratu spremno prihvatio svoju ulogu. I pripadnici tigrova poručili su kako su ponosni na sve što su napravili. I danas ovdje u Rakitju emocije su itekako snažne i ovo zajedništvo koje možemo vidjeti, pa iako uslijed pandemije nisu došli svi pripadnici, ali proći će pandemija, bit će vremena, bit će još obljetnica pa ćemo se okupiti. Ta emocija navjero sam nakon 30 godina vidjet će pojedine prijatelje koji nisu tijekom godina uopće dolazili tu. Granična pitanja znanosti i religije. Pandemijska kriza po granično se broji na 100 gdje je kilo više boće organizirano s autobusom, ali po to morali smajcem od tehnoloških mjera. Human generis. Razmjena gena se vrši preko jedne populacije. Drama u SDP-u ide dalje. Danas je zasjedao glavni odbor stranke, a glavna tema bila je četverozastupnika. Monogenizam, poligenizam. No većina zastupnika s tim se nije slagala. Već je nešto je smatrao da glavni odbor treba donijeti odbor. Polifiletički poligenizam. Da je od više vrsta manje. Crnci, bijelci, a žuta rasa od svoje vršće. Da ne želi dalje sudjelovati u našem timu. SDP je politička opcija koja je godinama u Hrvatskoj donosila progresivne nove ideje. Naravno da bi bilo bolje da nas i poligenizam. I to je moja želja i to je nešto na čemu ću raditi. Proti. Ali špekulirati sa brojem danas neću. Protiv koje je crkva i papa, jer se nikako ne vidi kako to spojiti iz Biblije. Možda za desnica se pokušava okupiti. Održali sabor ujedinjenja suverenista, pa su sada četiri se bude vidjelo, ali... Predsjednik je Marijan Pavliček, a među članovima predsjedništva je i Vesna Vučemilović, no njezin brat Miroslav Škoro i dalje se ne želi... Savršeno stvoren čovjek papali. Prije nego što o planovima razgovaram s novim predsjednikom, izvještaj Evan Šire. Grijehom hladan. Desnice. Hrvatskim suverenistima pridružili su se Hrvatska konzervativna stranka, Hrast, pokret za uspješnu Hrvatsku i generacija obnove. Mi jesmo desnica. Mi smo desna politička opcija, ali prije svega suverenistička. Nema ništa loše biti na desnici. Tko je za? Među izabranim članovima predsjedništva Vesna Vučemilović, koja je s Miroslavom Škorom već u klubu zastupnika. Očekuju da će privući još članova Domovinskog pokreta, podršku bivšeg čelnika već imaju. Drago mi je što Miroslav Škoro danas nam. Miroslav Škoro još uvijek ima jako puno svojih simpatizera koji će se velikim dijelom priključiti upravo Hrvatskim suverenistima, a njegovim dolaskom u klub Hrvatskih suverenista dobivamo definitivno naše linije. Sami za sebe kažu da žele biti moderna desna alternativa vladajućoj eliti. Prvi zadatak, referendum za očuvanje Hrvatske kune. Borba protiv korupcije, pro svih oblika kriminala, zadržavanje nacije, borba protiv ilegalnih migracija. Ako se 2050. godine probudi u zemlji s 3 milijuna ljudi, 40 milijuna godina, 6 milijuna, 150 tisuća u homo sapiens. Mladih stranih radnika, bit će nam potpuno svejedno prirodoslovna, skroz obrnu. Hrvati, potomci Upaša ili hrvatskih branitelja. Do izbora su 3 godine, žele zadržati mandat u Europskom... Gotovo, amen, aleluja, boginja. ...opcija na desnom spektru, no nisu im se baš svi s desnice pridružili. S njima je samo dio članova i predsjedništva neovisnih za Hrvatsku. Gospođo Kovnesik, ja moram rasti jedna sjajna žena, jedna, evo, neko će za sjajan način artikulirala naše političke stavove. Nažalost, nema i tu, ali evo, ko zna. Dok prebrojavaju nove članove, isto su učinili i sa zubima. Naravno da je ovaj zlonamjerni opis u potpunoj suprotnosti s onime što mi jesmo. Imamo sve prednje zube, kako bismo ostali u ovom mjestu.
Ja sam prebrojavao zube i fale mi jedna šestica, evo, mea kurva. U dvoranu nije mogao nitko bez COVID potvrde. Ja sam se testirao. Neću da testirali, ja sam dozvolila. Tko je nije imao, na ulazu se testirao. Kažu da su legalisti i poštuju pravila. A u studiju nam se pridružio šef suverenista Marija Pavliček. Dobrodošli. Hvala vam na pozornosti. Imali ste sabor stranke danas u Lisinskom. Mislite li da ćete uspjeti postići nešto više kada gledamo posljedne podatke kroz demonstru Pazarulijan? Suverenisti su bili na 0,7%. Uvjeren sam. Mislim da je ovo tek početak. Ovo je jedan povijesni trenutak. Nikad do sada na desnom političkom spektru... Povijest, crtno, prvoća. ...nisu objedinile tri političke opcije. I da nam je priključio se veliki dio članova još jedne političke opcije. Tako da vjerujem da je ovo jedan dobar početak na izravnim temeljima i uvjeren sam da ćemo iz mjeseca u mjesec rasti, pa to prvenstveno ovisi o nama, o našem radu u Saboru i radu na terenu. S druge strane, na toj desnici, na tom spektru, etablirao se MOST. Jeste li otvoreni za razgovore s njima, jeste li još možda razgovarali? Mi smo otvoreni za razgovore sa svim strankama, svično svjetonazora, znači uključiš naravno i MOST. Je li bilo već tih razgovore? Pa mislim da razgovori su svakodnevni, općenito što se tiče rada zajedničkog, što se tiče opozicije, no prvi sljedeći izbor su 2024. pa ajmo sačekati taj period pred nama. Na nama je sada da prvenstveno pokušamo se nametati sa idejama, kao što je prvenstveno inicijativa Zaštitimo hrvatsku kunu, sa brojnim idejama koji tište sve hrvatske građane, na taj način pridobijemo veću popularnost među hrvatskim biračkim tijelom. Danas smo mogli vidjeti da je na samom ispredu saboru stranke bio i Miroslav Škoro i njegova sestra. Ne, sa Budne Gupre 1939. Ja sam vjeren da hoće, to je Miroslav Škoro i potvrdio prije nekoliko dana. No, mislim da je u ovom trenutku možda je najbolje ocijenio, jer sam da je do prije nekoliko tjedana bio na čelu Domovinskog pokreta i čovjek jednostavno želi se malo smiriti, posvetiti se saborskom radu, ali ja vjerujem da će se priključiti. Već ovaj korak njegove sestre, gospođe Vesna Vučemilović, je dobar znak za sve njegove simpatizere, za sve one ljude koji su ga pratili da se slobodno mogu priključiti. Imate li to neke vremenske okvire do kada ga očekujete? Ona je u stranci, vrata su otvorena ne samo njegu, nego svim ljudima koji žele graditi ovu priču na zajedničku. Znamo da on htio biti predsjednik i Republike, bio je i stranke, mislim da će imati ambicije preuzeti suverenistu. Mislim da je upravo audijence ili sindikati. Evo, je zaboravio sam. Ovo je jedan povijesni presedan gdje smo uspjeli se okupiti oko zajedništva, a ono u ovom trenutku, upravo na desnom biračkom tijelu, najpotrebnije, jer ljudi su umorni od raskola, svađa, od prljavog veša i prepucava. Sigurni ste da neće imati takve ambicije da... Đakoni pa... Uvjeren sam da neće, mislim da stvarno gradimo ovu priču na jednom povjerenju. Čuli smo, opjevali su se Thompsonove pjesme, njega nismo vidjeli, zašto? Bosanski... Marko Perković Thompson, radoslušano od nas, zašto ga nismo vidjeli, zato što očekujemo od njegovu potporu. Ha, gledajte, očekujemo potporu od brojnih ljudi koji su trenutno u politici. Tko će se kasniti, ušli vijeće. Jeste li ga pozvali danas? Pa mislim da nema smisla zvati ljude koji nisu u politički. Mislim da ne bilo prijatno prema njima prvenstvo. Ivan Berman će uspjeti uzeti i domovinski pokret. Hoće nam on uzeti ljudi birači? Dubrovnik. Domovinski pokret trenutno ima svojih problema. Ja sa kolegom Penavom korektno surađujem zadnjih 7 godina u gradu Vukovaru. No, vrijeme će pokazati kako će biti u budućnosti, će suradnje na državnoj razini. Mislim da se mi trebamo prvenstveno nametnuti i voditi pozitivnim idejama, rješenjima za građane, a ove svađe ostaviti po strani. Mogli smo danas čuti također i gospodina Zekanovića koji je najavio dodatno širenje samog kluba, tko bi još mogao doći? Pa ja vjerujem da postoje potencijal za još jednog saborskog zastupnika, sličnog svjetonazora, ali bih htio o imenima, ali uvjeren sam da ćemo definitivno rasti. Pa je li bio razgovor konkretno? Razgovor je bio, ali ne bi bio korektno prema tim ljudima. Dakle, nećete otkriti imena? Neću otkriti imena, ali evo, vrijeme će pokazati. Mislim da ćemo uistinu biti alternativa, moderna alternativa ovoj vladajućoj eliti. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vam na pozivu.
Iako nešto bolje, brojke zaraženih koronavirusom u Hrvatskoj i dalje su visoke. Posljednja 1448 novih slučajeva zaraze, a umrlo je 1746 pacijenata na bolničkom liječenju, od kojih je njih 96 na respiratoru. Zaključno s 1. listopadom u Hrvatskoj je potpuno cijepljeno 50,73% stanovništva. A evo što je u cijepljenju građana, kao i o uvođenju COVID potvrda u zdravstvu i socijalnoj skrbi, koja kreće od ponedjeljka, rekao predsjednik Republike. Govorio sam 10 puta o tome i nemam više šta zadavati. Dakle, ja bi tu bio liberalniji, u nekim stvarima bi bio stroži, ali priča je sad gotova. Covid nećemo iskorijeniti, on je tu, protiv njega, od njega se možemo kvalitetno zaštititi, ako baš netko neće, ne more. Ali to ne bi smjelo utjecati na život. Ko je cijepljen, cijepljen je, može se zaštititi. Govorimo od početka, dakle, misli na sebe, cijepi se. Misli na druge, to posredno. Listopad mjesec borbe protiv raka dojke i ove godine obojan je u ružičasto simbolom bolesti od koje će u Hrvatskoj oboljeti svaka 10. žena. Rak dojke je jedan od najčešćih bolesti kod žena, pa je naglasak na akciji ranog otkrivanja. Više od 95% slučajeva raka dojke izlječivo je ako se otkrije na vrijeme. U Hrvatskoj se povećava svjesnost žena o redovitim pregledima, a broj smrtnosti se smanjuje. Ipak iz udruge Europodon apeliraju na mamografske preglede svake dvije, odnosno ultrazvučne preglede jednom godišnje. Samim mamografskim pregledom koji ide u 2006. godine, dakle sedmi ciklus je na redu, došlo do 20%. To je jako, jako puno. I neke podjele. Novi vijek, godine vrhovać, je 517. do ljeta gospodine, 1638. Gospodine Martin Lutera. Protestantizam, to je reformacija. Koje treba još više ojačati, mislim da naše žene imaju još puno, puno veće šanse. Vespalski mir nakon 30 godina rata kralj. Ona je spomenu blaženog Alojzija Stepinca u Krašiću, a uoči sutrašnjeg otvorenja i blagoslova tamo je bila naša ekipa. Obnova je trajala 2 godine, uloženo je 2 milijuna kuna, a što sve vjernici koji su već počeli pristizati tamo mogu vidjeti, provjerila je... Humanizam, književnost i renesansa, umjetnost. 2 godine bile su potrebne da se obnoviš... Pa barok, absolutizam, pa protestantizam, reformacija. I to kako bi sve bilo spremno za 23. obljetnicu... Katolička sveopća obnova, pa francuska revolucija. Sudrče uz blagoslov njegov dom otvoriti vrata svima koji se upute... Pa prosvjetiteljstvo i iluminizam. A evo, se nalazimo i u spomen domu Blaženog Alojzija Stepinca... Novi režim tamo godine u 1798. Sloboda, bratstvo i jedinstvo. Sada se nalazimo ovdje u radnoj sobi Blaženog Alojzija Stepinca. Liberta, Francuzi. Ovdje možemo vidjeti njegov radni stol, pisaču mašinu na kojoj on pisao svoje propovjedi. Iza ovog stola nalazi se i oltar gdje je on slavio svete mise kada je bio teško bolestan. A ovo je soba Alojzija Stepinca gdje on proveo zapravo svoje i posljednje trenutke. Tako je, znači uz ovu sobu, radnu sobu, ovo je njegova spavaća soba koje su te dvije sobe u biti služile za njegov kućni pritvor, za njegovo daljnje usluživanje kazne. On je na ovom krevetu 10. veljače preminuo. Dosta zasigurno kršćanske težnje, ali teško. Od Francuske do Prvog svjetskog rata, ljeta gospodine 1914. U planu je do kraja godine otvoriti i čitavu liberalizam kroz 19. stoljeća. Pa i prikazati film o njegovu životu. Pa onda kasnije fašizam, komunizam i tako dalje kao totalitarni sistem. Ko je za vas ovo bio Stepinac? Totalitarizam. A jedan veliki čovjek, jedan veliki domoljub, jedan veliki Hrvat, sve što može biti i prvi do Boga. Reformacija tamo otklon Martina Lutera godine 1517. Da su sve opći katolici izdali samu vjeru, to jest istinu po njemu. A za 68-godišnjeg Franceka on je bio baš to, svetac. Luter se podosta zanosio i zanesenjao gdje. A kada imao tek 4 godine? A ja sam kod njega bio, k njegov kao miljenik. Meni je narađena glava, stavio u bolnje, onda sam, evo, kad sam se spignu po njih, onda su padali. Svoje se raskol među kršćanima, bez obzira na stadu. Papinska moć kroz srednji vijek bila dosta uzdignuta.
Od Karla Velikog godine gospodine Osanskog se krunjen kao zapadnice za rupapist, pa nadalje papa krunio i pomazivao krat. Papa i kraljevi carevi na vrhu kao mjesec i sunce, dva svjetlila, od kojeg jedan primao da drugoga svjetla. Pa ih narod cijenio u tom razlogu. Filip II. I Bula, njemačko rimsko car. Ivanica Napoljska, imanja. Francesco Petrarca, žestoki kritičar. Pa vidio, to jest avignonsko sužanjstvo, pa velika šizma. Vjeru dim. Gudne gospodine 1417. Američki predsjednik Donald Trump zatražio od suda da ne vrati njegov Twitter račun. 75-godišnji Trump podnio je zahtjev kojim traži brz povratak računa. Tvrdi da je Twitter otkazao račun s oko 80 milijuna pratitelja zbog pritiska političkih protivnika, što je, kaže, kršenje slobode govora. Kada mu je 8. siječnja ukinuo račun, Twitter je naveo... Voluntaristi i intelektualisti, Augustinovi i Tomini. Radovan u portalu Trogiru sa cijelim svetim pismom slika. Da su govorili da su slike za nepismo. Što radi ozonator? Kako izgledaju tenisice napravljene od biljaka? Koliko prosječno kućanstvo može uštedjeti postavljanjem solarnih panela? Odgovore donosi projekt Zeleno i Jelena Pajić. Ozbio razgradivi pomota od pčelinjeg voska, preko vrta za najam, do tenisica napravljenih od 7 biljaka i vune. Materijale nabavljamo od 9 ekoloških partnera koji isto održivo razmišljaju, skupa koji mi, iz 9 zemalja Evropske unije. I naravno, vuna sa ovog zapada. Opća psihologija. Prvi Greenside festival u Zagrebu je okupio brojne izlagače koji imaju ideje kako budućnost učiniti zelenijom. Ovaj start-up razvija sustav koji bi se primarna bez pesticida riješio štetnih organizama u poljoprivredi. Naše rješenje funkcionira na visokom oksidacijskom potencijalu molekula ozona, koje se ispuštaju u poljoprivrednim prostorima kao što su plastenici, staklenici i silosi, i zapravo na taj način kontroliramo populaciju štetnih organizama koji ometaju poljoprivrednu proizvodnju. Osim inovativnih ideja, tu su i one koje nečem starom daju novi sjaj. Ovu staru kukaču koja je zagorila, možemo obnoviti da bude kao ova, na primjer, skroz nova. Znači, nije poanta da se ova kukača ne baci, nego da se obnovi vrlo jednostavno sa glas papirom. Mi imamo ograničeno vrijeme, kažu 10 godina, da promijenimo priču, da spriječimo katastrofalne klimatske promjene. Dio promjena sigurno nećemo spriječiti, to već vidimo i danas. Ali nije vrijeme za strah, nije vrijeme za defetizam. Način kako se oblačimo, koja prirodna sredstva koristimo ili kako koristimo energiju, to su odluke koje sami donosimo i kojima sami... Ma to vade iz konteksta, ono, jednu rečenicu. Ma nema ništa od toga. ...troši oko 3000 kuna, recimo, godišnje... Psihologija, znanost. ...postavljanjem solarne elektrane... Objekt, znači, predmet, metode, ovladanje, ponašanje, psihički procesi, spoznanje, kognitivni... Jedan, emotivni osjećajni, dva, voljni, konativni, tri. Vladanje, ponašanje. Jedan, mimika, dva, pantomimika. Motivacije, zašto? Ovaj festival definitivno ne ide u koš s ostalima. A program Greenside festivala nastavlja se i sutra, jedna od radionica i ona o odvajanju otpada. A u našem ovotjednom zelenom savjetu Jelena ima odgovor na pitanje mogu li se reciklirati papirnati ručnici. Metode.
Introspekcija, sistematsko opažanje, eksperiment, tehnika istraživanja. Vodu, mrvice, možda obrisali nos maravicom, možete izbaciti upravo u biologiju. Ali ako ste odlučili prati prozor i koristite neko kemijsko sredstvo, onda ove papirnate ručnike morate baciti u miješani komunalni otpad. U svakom slučaju sretno s pranjem prozora. Objekt. Motivacija. Zašto? Pitanje, kako tvar gusta vijumba, određene karakteristike, objektivnost, ovo je važno ili nije. Eksperiment, jedan Thompson, učenje 20%, dva Daniela učenje 60%, tri Severina učenje 70%, četiri Tišina učenje 80%, pet Prija učenje 90%. Nezavisna varijabla, zavisna varijabla. Postotak. Isto laboratorij ili razred za eksperimentalnu. Zavisna varijabla, primjer učenje. Propisan učenje, pamćenje. Provizorni odgovor, svoje mišljenje, sebe recimo. Iz populacije, na primjer, stanja ispitanika. Rasprava, psihologijski razgovor, terapiju. Razgovor treba utvrditi pravilno. Točna pitanja da dobiješ točan odgovor. Tražiti motivacije zašto pravilno se pripremiti. Ovo se nije puno promijenilo, dok je pokrenuo nekakvu istragu koja ide u dva smjera. Reprezentativni uzorak treba biti pametno, glupo, stvarno mlado. Govorom, dijalog. Prvo govorom, dijalog, dva za okruživanje. Izabrati pravo pitanje, priprema. Obrada podataka poslije kompjuter. Cijene hrane iz dana u dan rastu, pa onda ne iznenađuje da je cijena kraljice začina, jelene paprika, više. Havaj, atraktivnost u klupi pamet. Kobasice, mnogi su ljudi spremni platiti 150 kuna za kilogram. Uvjerio se u to i Tim Kovačić, a gdje drugdje nego u Baradi na festivalu paprike. Ljuta si ko pič, ljuta si ko pič. Odnos u grupi, primjer pojedinac bira ovisno o potrebi. Crvena, plava, nježno. Uvijek smo se da jako dobro. Možda zbunjeno. Niš, uvariva, ušlašta se. I na masli krupna stavio. Možda opuštenost, vodorava. Vredi. Kod je rupaj 905. U malici, varima, točno tako, vrste testa, spoznaje, riječima, brojevi, prikazuju, stavovi kod ljunga, primjer, ekstroventnost, stav koji orijentira čovjeka prema vanjskom objektivnom, u introvertnost, prema nutarnjem, subjektivnom svijetu. Dok ne znaš. Testovi osobnosti, primjer kuća, pa zaokružiti najbliži pojam cilju. Figuralni testovi s brojevima nastavi niz 16, 12, 20, upitnik, upitnik, primjer. Glavni tipovi u psihologiji. Prvo psihoanaliza, psihoanalitička teorija, dubinska psihologija, Zygmund Freud. Malo truda,
Eto, morate je voliti. Ljubav behaviorizam, vladanje, ponašanje, reagiranje. Tri, humanista, humanistička psihologija, sposobnost, nabratavno na sluh. Četvrto, transpersonalna psihologija. Još uvijek traje. A kreativni jelovnici s bučom kao glavnom zvijezdom, domaća bučina ulja, čak i bučino pivo. Sve se to može vidjeti, ali i probati na ovogodišnjoj kući Ar. Strojni centar Ivanić grada pretvoren je veliki izložbeni sajam, gdje je više od 50 obiteljsko poljoprivrednih gospodarstava, ali i 170 izlagača iz cijele Hrvatske. Gastro Weekend u Ivaniću upotpunit će i bogat program za najmlađe, koji će imati priliku sudjelovati u radionicama i predstavama. Epistemiologija. Spoznajno, teoretski jednako gnoseološki prije znači. Razlikuje se od vulgarne, proste spoznaje. Kritički osvrt na rezultat, formu, a ne o sadržaju. Ono do čega si došao. Nemamo baš vremena u svojoj privredu raditi kostime, ali smo se snašli. Što kažu posjetitelji? Oduševljeni. Znači, materija, taj objekt kao sadržaj, primjer, elementi u kemiji. A forma daje taj znanstveni karakter, razum, rad. Nije ni kozmologija, filozofija prirode, a nije ni kritika, znaš. Mislim da ovaj čovjek koji je probao sve te proizvode s bučem, moj večerašnji gradonačelnik Ivanića. Gospodine Leš, kako ste vi zadovoljni, što vam je najdraže bilo od svega ovdje danas, što ste vi? Evo, iskreno najdraže mi je što nakon dvije godine opet imamo ljude i opet živimo onim normalnim životom, naravno. Znanost imamo podređene i nadređene, te se međusobno služe rezultatima drugih. Ima preko 20.000 ljudi. Objekt materija je polazna točka. Znanost da objekt ne dokazuje primjer da li čovjek postoji glup. Bitno je to logik kod zaključivanja, ali i pojam i sud. Koji smo ponudili uz evo i festival igračaka. To je kao znanstvena spoznaja. I koliko vidim, svi su ovdje u dobrom raspoloženju i odlično se osjećaju. Puno je tu proizvoda, puno je namirnica, jelovnika. S bučom, što je vam ovako najbolje što ste danas probali? Evo, ja mogu reći da me kreće to buča uvijek oduševljava i ovaj put mi je to jedno od jela koje bih izdvojio kao slastica sa posebnim štikom. Ali i juha u buče, bilo koje, bilo zelena, znano, bilo znači šuta, dedukciju, upik, već kod Aristotela. Jedan, rekao sam, okus koji svakom, evo, bih poželio da ga probam. Skeptici, pirom, da nema spožnje. Ovaj festival ovdje buče, Ado Ivaniću, još nije gotova, tek je sve počeo. Aristotel da ima objektivnu vrijednost, spoznaja, pa ne kontradikcija, sama sebe dokazuje. Savršena do uvesku. Nema apsolutnih istina, sve relativno. Padaju Newtonovi zakon. Hvala ti Majo i dobra zabava. Valjda i Einsteinova teorija relativiteta. Da djeca sve više vremena provode pred ekranima umjesto na svježem zraku, jasno je bilo i prije pandemije, a u posljednjih godinu i pol dana taj je problem još izraženiji. Baš zbog toga i petu godinu za redom u Dubrovniku je organizirana termin epistemiologije. Najbliži je uvijek gnoseološki. Ne možeš voljeti ako ne znaš, valjda ne spoznaješ. Tako je danas pokazala koliko spretno voze bicikle, zabavljaju se pa putem spoznaje dobijemo rasuđivanje, radi kruzeti zlato, mnogo željezo. Nema prvnih istina, već sve relativno, sve se mijenja, sve teče. Heraklit je živ. Malo gledam YouTube i TikTok. I koliko često si na tablet? Na
nikako baš ne koristim se ja baš time, dosadno mi je to, a plus je i opasno. A na igralištu jer se želim tako igrati. Pod relativizma dolazimo do pragmatizma, praktika. Treba imati čvrst temelj da se ne poljulja biblijski Krist, ali govor na gori. August Comte udario te temelje, plodno podvoče te epistemologije. Mreža, igrica, PlayStationa, televizora i ponavljam gore... Sve se prodaje, ali postoje neke stvari koje nemaju tržišnu vrijednost. Preko formula, konzola, kućne izrade... Ljubav se ne trži, ne prodaje. Ako prodaš slobodu svoju, po bilo koju cijenu, još si loš trgovac. Stara latinska parola. I ostalih izlagača sudjeluju i Slovenci, Italijanci, i Nizozemci. A tamo je bio i naš Matija Mlinarić. Treći Maker Faire Zagreb okupio je 50 izlagača koji su brojnim posjetiteljima pokazali novitete u svijetu znanosti i tehnologije. Epistemiologija zakuplja pažnju samo od 19. Pokret ovih robota koji sliče životinjima. Na prvu se čini kao da imaju... Krom govori o iluziji pozitivizma, kao riješit će onaj problem smrti. Galileo Galilei, Nikola Kopernik, Ruđer Bošković, mnoga otkrića. Roboti, igre i drugi noviteti već po običaju najviše zanimaju djecu. Ali znanost postala ograničena, pa studentski bunt u godinu 1968. I vidio sam ovaj avion koji se rada papira i... I onaj internet gdje možeš imati naočare. Na europskom trgu mogla se vidjeti i formula fakulteta strojarstva i brodogradnje. Ali i konzola za vožnju Formule 1 na štandu talijanskih izlagača. Povjerovali pa ništa, ostavili boginju pa pristupili znak. Sjeti kako je to voziti. Kod nekih šatora održavali su se radionice na kojima su oni najmlađi zasukali rukama. Osim sa suvenirom kući su... Za neko koloniranje grade novu Babilonsku kuću, sve će se srušiti. Čovjek je nerazumska životinja. Na nekim radionicama vidjela su se i neka poznata lica. Nerazumska životinja. Vidi se i pokusa i znanja i stvarno je bilo i... Želi biti kao boginja. Pobiti će mu se obrati. I zalili s vodom i bojom, zatrljali, ali to je tako znanost, njega si zatrljaš. Kako kaže organizator i fanta ovog festivala, nije samo ljude upoznati s novitetima u svijetu znanosti i inovacije. Već je važno da se otvori prostor i za one koji stvaraju u svoja četiri zida. Ovo je za one sve samo zatajne ljude koji u svojim stanovima, podrumima, garažama rade nešto za svoju dušu. Teologija liturgije. Na raspolaganju još sutra. A tko zna, možda će neko generacija podarnuti još nekoga da krene tim istim stopama. Gdje se dvojica, trojica skupljeni u moje ime. A vi nastavite stopama našeg programa, uskoro slijedi RTL Sport. Boginja govori, a narod sluša. Ovako govori ja. Prorok. Blanka Vlašić je izabrana u komisiju sportaša Evropskih olimpijskih odbora. Hvala što ste pratili RTL danas. Nakon sporta slijedi prognoza, pa onda potraga pregled tjedna. A mi se vidimo i sutra i do tada. Mojsije izlazak iz Egipta, Crveno more, Zlatno, Tele 10 i Zlatno. Polukružni skup, Mojlje. Desetnica, Krist san, proroci, ovako govori Jahve, Mojsije izlazak 10 stupa, boginja saziva. Kad vjeruješ u sebe, vjeruješ i u nešto
Este stambeni kredit. Polukružni, bolje se. Ne bi trebao. Jedan put su se otvorili ruže i doma tamo nije bilo crvenih. Krist čita i za ime duhu. Vidim crvene ruže. Jer me pomaza. Blagovjesnikom me biti siromaš. Opet zatvaraš tu. Ne, otvori da se. Sad zapuške glas. Odbora? Osam je bilo protiv i pet je bilo suzdržani. Potvrditi je treba klub zastupnika. Da, sjede i izabrani su iste koji su stavljao Bernardić. Ako se već jednog jasno stavi na stranu, odbačeni kolega. Nisu ti ustavljeni ljudi. Ne princip je da nisu prije. Prema oni bit će izbačeni zanak. Evo, ženi se ne. Naravno da bi bilo bolje da nas izbacite. To je moja želja i to je nešto na čemu ću raditi. Ali špekulirati sa brojem... Godina vršina 155, a sve te justi. Drugi je pravo svita. Šta su glas? On potiče. U blizini oltara. Da više ne budu članovi tog kluba. Baš je zbog toga i stranke izbačena četvorka. Kao iz pjesme nad pjesmom. Ako tajništvo Hrvatskog sabora izabrano strane HDZ bude to naradilo predvrata, onda ćemo mi u SDP-u znati naći rješenje za to. Bez obzira, sve smatraju stranci dobro doći Katarza. Obratiti pozornost po katoličkom sveopćem kalendaru. Lekcionar. Poslanice nekih biskupa pa i apokrije. Povijest spasenja psalmi Mojsije, sve proročke otkrivenje i postanice evanđelja. Čitanje. Alegorijska tumačenja svetog pisma. Jezu. Apostolsko i nicejsko, carigradsko vjerovanje. Razni heretici, udonostici, arijevci preko pjesama svoje. Sveti Ambrozije. Apostolsko vjerovanje. Nikad tako bude. Gospodin Smilus. Od Krista govora na gori. Krist, papa, biskupi, svećenici i tako dalje. Smilus. Vjernici, grčki križ, svetište otak, vjernice lađa, latinski križ. Vjernici okolo, kuhanski hram. Jutarnji život u crkvi, njezine razvoj krize i usponi u antičko doba. 42. Jedinstvo, zajedništvo, koinonija u životu mjesnih crkva. Pozdravimo fotore, portera i suradnika Nove TV Zorana Marinovića. Dobro ste. Dobro ste.
41. Kršćanstvo dobiva sve povlašteniji položaj u Rimskom carstvu. Nakon Julijanove smrti i kratkog Jovinjanova vladanja, na tron car Valentinijan I, u godine gospodine 364. do ljeta gospodine 375. Bio je kršćanstvo zabranio privatne žrtve, neke noćne kultove, izuzev Eleuzijskog i Haruspica. Na tome je stajao i brat u Valenciju, koji ga je nadživio. Dozvoljavao se poganski kult u Moravu. Do ljeta gospodnjeg 382. kad na nagovor milanskog biskupa svetog Ambrozija nasljednik trona Gracijana u godine gospodnje 375. do ljeta gospodnjeg 383. odbacio naslov zbog poganskog vrhovnog sveća. Tada i protu poganske mjere nije još zabrana kulta, ali lišio ih državne potpore te imanja, te uklonio iz senata kip Božice Viktorije. Oko godine gospodnje 400. opet vraćen, pa ljeta gospodnje 433. zaobljeg kukuje. Odlučne mjere protiv poganstva, tek car Teodozije I, godine gospodnje 379. do ljeta gospodnje 395. proglasio kršćanstvo državnom religijom, godine gospodnje 391. zabranio božanski kult caru te žrtvene gozbe. Poganstvo na selima duže traje. Te neka im ostanu hramovi i kipovi koji gradovima služe za ukras, neki pretvoreni u crkvu. Tako kršćani nisu odlučili. U politiku nastavili mu sinovi istočno-rimski car Arkadije te zapadno-rimski Honori, te njihovi nasljednici. U zapadnom tronu, u Raveni, na Rim. Kraj poganstva stvorio napokon car Justinijan I, godine gospodnje 527. do ljeta gospodnje 565. I to godine gospodnje 529. kada je zatvorio atensku pogansku školu, te naredio obavezno pokrštavanje pod prijetnom oduzete imovine. Smrtnom kaznom se prijetilo samo onima koji nakon krštenja otpadu od kršćanstva. Na udaru bili Židom, oduzete im povlastice. Teodozije prije im dozvolio, odnosno zaštitio od nasilja, ali zabranio da se žene s kršćom. Položaj drugog reda imali i heretici i raskolnici. Mjere protiv njih još pooštrio car Justinijan. Cilj je bio braniti kršćanstvo svim državnim sredstvima. Nije ih se ubijalo, već se crkva zauzimala za njihovo obraćenje i oprost, takozvana praksa prava azila u točnosti. Tako u starom svijetu, pa i u najnovijim vremenima, totalitarizam, fašizam, komunizam i sl. Biskupi nisu viđali kako suprotno, kako je suprotno kršćanskoj vjeri nametati ljudima svjetonazor, bez obzira na istinitost kršćanstva, jer i sloboda pojedinca bitna je da se čovjek potpuno ostvari. Sve što nije u ljubavi, laž. Polako,
40. Julijanov pokušaj obnove poganstva i obaranja kršćanstva. Taliban su neopterećeni potrebnim znanjima, ja to tako volim reći. Jednostavno ono, tehnologiju ne poznaju, budućnost može biti, kažem, oni su u ovom trenutku najmanje zlo, zato što su oni uhvatili u koštac sa korupcijom, što je bila rak rana afganistanskog društva. Zamislite da je prije mjesec dana 900 milijuna dolara u kešu izneseno iz Afganistana u helikopterima i kamionima. Znači, to je tolika količina korupcije nama nezamisliva. A druga stvar je, Afganistan je jedan od najvećih proizvođača heroina na svijetu. Čim Julijan vlast, a lukavo vraća bogatstvo i potiskiva kršćanstvo, ali ne krvavim progonima, jer bi to kontraefekat, već vraćanje na milanski edikt, to je slobodu religioznosti. Čak dopustio povratak nekih biskupa koji su carevi Konstancije zbog sporova programa. Među njima najviše Nicenaca, čija su mjesta onda zauzeli Arijanci i poluarijanci, te iz Afrike prognani donatisti. Tako neke biskupije tada imale dvije i više biskupa. U Mečenčanima više rupa nego stanovnika. 10 mjeseci nakon potresa za njih je pronađeno rješenje. Napokon stiže rješenje za više od 100 rupa na Banovini. U četvrtak kreće njihova sanacija. Riječ je o zahtjevnom gradilištu zahvatu, ali evo postoje projekt izrađen od Građanskog fakulteta u Zagrebu, postoji ugovoreni nadzor. Želio stvoriti lukavo nemir i raskol u crkvi. Svađa. Međutim, oni su ga prozreli, te trezvenije razmišljali, te smirili krizu. Dao je sagraditi porušene poganske hramove na trošak rušitelja. Uspavano poganstvo oživljavao raznim reformama, donoseći kršćanske elemente. To je prioritetu sanacije tih vrtača, one vrtače koje se nalaze uz obiteljske kuće i prije. Prva se reforma odnosila na pogansko svećenstvo. On vrhovni svećenik te odredio za svaku pokrajinu nad svećenika, uzor kršćanski biskup. Zahtijevao je povučenost i primjeran život. S obzirom na kult, obredi izvršavaju što svećanije i ljepše. Pjevanje hima na poganskim boginama, neku vrst pokorničke discipline, naglašavao filantropiju, uzor kršćanski kažitost, davati gostoljubivost svima pa i galilejcima u navodnike. Tako je s prezirom nazivao kršćan. Prema prvim informacijama ravnateljstva civilne zaštite, nema ozlijeđenih. Neslužbeno se doznaje da su u avionu bile dvije osobe, a veteri su jer su ostali... Pak nije mogao skriti protivnost kršćana, pa je na sve moguće načine širio pogancima povlastice, a kršćanima oduzimao. Vojnici su obavezno svi morali prisustvovati žrtvovanju, ukinuo državnu pomoć kršćanima, čak i pomoć od neprijatelja u kršćanskim gradovima Siriji, Edesi i Nisibisu. Potisnuo štovanje kršćanskih mučenika, nazivao ih bezbožcima, ureo poganski školski zakon, grčka i latinska poganska književnost, obaveza. Tako kršćani nisu mogli biti nastavnici književnosti, morali su biti poganski štovatelji. Car je otvoreno poručio, neka idu u Galilejsku crkvu, pa ondje tu tumače Mateja i Luka.
dakle samo u crkvama. Kršćanske škole tako se zatvorile, a roditelji pred izborom škola gube vjeru ili ne gube posao. Julijan se lati opera da obori kršćanstvo. U polemičkom spisu protiv Galilejaca, kontra Galileus, napada u Sveto pismo po uzoru na Kelsa i Porfirija, a napose i Sosijana Hieraklesa. Sadržaj doznajemo djelomično iz Svetog Čirila Aleksandrijskog koji ga pobijao. Julijan nije uviđao da poganstvo ne može par biti s kršćanstvom, ali povjesničari mu priznaju visoko intelektualno i etička svojstva. Kršćanstvo nije oborio. Ali od borbe za Bogovaru, kažu, neće rustati. Poruka za državu, pokrenite se, već jednom radite za nas, a ne samo za sebe. U nastavku dnevnika i ovo. Bio posljednji protokršćanski car. Otprije, mnogi otpali od kršćanstva, osobito karijeristi. Mnogi pak napustili službe i vojsku da se čuvaju vjeru u kršćanstvo. Pokazali, ne živi čovjek samo u kruhu. Pokazali smo se čvrsti u to doba. Širili kršćansku ljubav. Julijan je poginuo u ratu s Partima. 26.6. ljeta gospodnjeg 363. Bio to za crkvu zaista prolazni oblačić, kako se izrazio Sveti Atanasije. Te nije nam do veliko, gotovo nikakvo štetu. Konstantinovi sinovi i Julijana, apostat. Konstantin poganstvu ostavio slobodu. Zabranio samo nemoralne kulte. Nekad kršćani rušili poganske hramove, ali car tu nije bio kriv. Već odušak kršćana prošlim progodima. Tek nakon smrti vlast preuzeli sinovi, tri sina, Konstantin II, Konstans i Konstanci. Oduzeli poganima slobodu silu, pa poganski krugovi otpor. Bili jaki ipak, škorstvo, pisci itd. Grčko-rimsko poganstvo bilo u sutoni, a tada obnova, osobito kod učenih ljudi. Neoplatonizam, pogansko-filozofska struja, otpor braći. Ta obnova osvojila mladog Julijana apostatu, koji tada kao posljednji poganski car lukavom taktikom pokušava vratiti put. Crkva tada potresala unutarnja kriza, suprotstavljanje, licenci, protulicenci, sveopći katolici, arijanci, tako da još za Konstantina, još oštrija, napose za sinova. Od godine gospodnje 351. Konstancije sam vladao, bio otvoreni pristaša arijanaca pred cezaropapista, miješanje u crkvu.
Dobrodošli natrag. Dnevnik nastavljamo upozorenjem svjetskih stručnjaka za plin. Evropa bi se mogla suočiti s nestašnicom. Ističu da su zalihe u skladištima na povijesno niskim razinama u ovo doba godine, te da je Azija za razliku od Europe... Bio poticatelji nasilnih mjera prema bogatim, čak i popolju svoje rodine. Kako bi osigurao sebi i braći dron. Međutim, pak ostala polu braća Gal i Julija, sinovi Konstantinova brata Julija. Oca i brata trećeg ubilo u pokoju. Ukoliko dođe do poremećaja na nivou Europske unije, Hrvatska još uvijek ima vlastitu proizvodnju plina, jasno da je to manje nego prije, a mislim da je 30% potreba može zadovoljiti. I ima u okolini skladište plina koje u mojim informacijama dosta puno. Godišnja potrošnja plina u Hrvatskoj iznosi oko 3 milijarde kubika, od čega i na domaćom proizvodnjom pokriva oko 30%. Kina ima osigurane dovoljne količine plina za svoje kupce i na vrijeme napunila dio skladničnog prostora. Julija, bistra uma, vrlo osjetljiva. Osigurala opskrbu svojih kupaca za zimsko razdoblje. Bez oca u šestoj godini, a majke još prije. Car Konstanc je odredio da Julijan i Gal pohađaju školu da se pripreme za krštenje. Za vjerskog učitelja odredio Arijanca Eusebija Nikomedijskog, a s njim racionalistom i heretikom nisu mogli upoznati kršćanstvo, unutarnju toplinu. Sposobni retor Maradonije učio ih književnost, pretvarao se da je kršćanina bio helenistički pogan. Tako Julijana pridobio na svoj svjetonazor. Konstanc je sumnjao u starijeg brata Gala, pa ih udaljio s dvora. Na nekoj imanju u Kapadociji, tamo se krstili, čak primljeni, primili niži red lektorata. Ponovno ih pozvao nazad. Gala proglasio Cezaru, poslao u Antiohiju Pizidijsku, gdje je kasnije zbog nekih prekršaja i pogubljen. Je ta gospodin 354. Julijan nastavlja s učenjem, čitao predavanja poganina Libanija i drugovao sa neoplatonistom. Od 351. otpao od kršćanstva, naziv apostat, ali uči ko naravno. Konstanci, pošto nije imao potomke, proglasio Julijana Cezarom i poslao u Galiju, ljeta gospodin 355. Pokazao se za razliku od Gala vrsnim vojskom, uspio srediti upravu i svladati barbare. No izvana kršćanin, a iznutra pogan. Čekao pod Konstancijevu smrt. Ali godine 360. vojska ga proglasila Augustom. Krenu iz Galije put Carigrada da makne rođaka s trona. Kad je stigao u Niš, prinio žrtve poganskim boginjama. Velika bitka protiv Konstancija očekivala se, no Konstanci je iznenada umro. 3.11. ljeta gospodnjeg 361. Julijan preuzeo vlast, a eks car u Carigradu priredio svečani sprovod. Hristosan car Konstantin u kršćanstvu. Konstantin sin cara Konstancija Klora, rođen u Nišu, godine gospodine 280. Bio je kao i otac pristalica poganskog henoteističkog kulta. Kao vrhovno božanstvo nepobjedivo sunce. Enoteizam, razlika od monoteizma, koji je jedna jedina bogica.
On je značen kao i otac, samo prvi jedin. Cijenio kršćane, susretao ih u mladosti i divio se u naštvu kršćana. Jer se ono ljeta gospodine 304. kad je proglašen četvrti edikt, krvavi progon, nalazio kao mladi oficir na Dioklecijanovu dvoru u Nikomedi. Dioklecijani galerije su ga razočarali kad ga nisu imenovali za jednog od dvoje novih Cezara. Pa pobjegao oštu koru u glavi. Još više zavolio kršćanstvo i Krist. Konstantina nakon smrti oca vojska u Galiji proglasila Augustom. Bila je borba, glavni mu suparnik na zapadu bio Maksimijanov sin Maksencije. Taj se utvrdio u Rimu, pa je Konstantin taborio s desne strane Tibra. Uoči odlučujuće bitke tvrdi Laktancije na štitove svojih vojnika urezao znak boginje nebeske. A prema Eusebiju, čim se molitvom obratio Kristu, vidio na nebu križ i čuo riječ. In hoc signo vinces. Ovdje, ukoliko je bilo određenih propusta, oni nisu zabrinjavajući, oni se vrlo brzo otkloniti. Cijela situacija s trošenjem novca iz europskih fondova otečna kažu. 10. mjeseca godine gospodine Krista 12. u odlučujućoj bitki na Milinskom mostu pobjedio te slavodobitno ušao u Rim, popeo na Kapitoliju, te nije prinio žrtve zahvalnice rimskim boginjama kakav običaj bio. Tada zavolio kršćanstvo bez obzira na viđenje objektivno, subjektivno. Nije bio kršćanin, već je miješao nepobjedivo sunce s Kristom. Ipak pogadno. Tragovi sinkretizma, sunce na novcu do ljeta gospodine Krista 22. Jer ipak je vladao zajedno s poganinom Licinije, pa većina podanika pogani. Poganski tragovi, okrutnost čak i protiv najbliže rodbine. Ipak kršćanstvo se priklanjao, čak se pred smrti krstio, ali sumnjivo, na Arijansku. To je vidljivo jer je naredio da se nedjeljom ne smiju raditi robovski poslovi tako da i kršćanski robovi mir. Da, nismo to uskrsnuću. Osim toga, podigao je velike bazilike, na primjer u Jeruzalemu, na grobu Krista, gospodinova uskrsnuća, Anastazis, uskris. U Betlehemu rođenja, u Rimu svetog spasitelja, Lateransku baziliku. Pa na Vatikanskom brežuljku, u Japijskoj cesti svetog Petra i svetog Pavla, apostola. A još svetog Ivana, svete Agneze, svetog Lovre. Palaču u Lateranu koju naslijedio od žene Fausta, darovao papi. Nove prijestolnici na Bosporu, Carigradu, nisu građeni poganski hramovi, niti je žrtve prinositi. Rim je pak bio pun aktivnih poganskih hramov, više pogana nego kršćana. In hoc signo vinces, u znak naše pobjede. Protiv njega se možemo kvalitetno zaštititi, ako baš netko neće, nema. A to ne bi smjelo utjecati na život. F.
Hrvata poručuju. Sedam. Kršćanstvo i crkva u Konstantinopolu. U svakom slučaju, trisena kršćanstvo dobiva punu slobodu. Značenje toga preokreta. A pacijenti zbunjeni za koji pregled i kada njima treba COVID potvrda. Navodili smo počeli i kako otvoreni. Galerije Vedikt iz Zdravlja, 4. mjeseca godine 311. nije značio pravi preokret u odnosu u Rim, crkva, već samo obustavu progona te slobodu kršćanstva. Za državu kršćanska vjera ostala neprijatelja. Ako je naša moć da zaštiti mene i druge, da ne završimo u bolnicama i da nismo bolesni, da se ili testiramo ili potvrdu, zašto ne? Treba vjerovat njime, oni su sustav koji nama pomaže da smo živi, zdravi i to je to. U ponedjeljak COVID potvrdu moraju imati pacijenti koji dolaze na hospitalizaciju na zahvate koji šire aerosol. Kršćanstvo puno slobodu jednakopravnost s drugim religijama dobilo tek milanskim mediktom, to je s dogovorom careva Konstantina i Licinije iz ljeta gospodnje 313. Govori se edikt, no prije samo dogovor. Konstantin je zagospodario na zapadu, a Recin je na istoku. Sastanak u Milanu pa edikt o kršćan. Da se vlasti u buduće ne povezuju. S jednom religijom kao državom. Već sve slobodu i jednakopravnost. A kršćanskoj crkvi da se vrate sva dobra. Ne moraju nositi potvrde ni kod posjeta svom stomatologu. U Licinijevom pismu kaže svakom je slobodno slijediti religiju koju hoće. Tako nečuvena dotad odvojenost država religija, što je i pravo. Drugi dio tog pisma tiče se samo kršćana, da im se vrati imovina, bila je samo kršćanska paljena, odljenjena od godine gospodnje 303. do ljeta gospodnje 311. Pa čak ako je i u privatnom vlasništvu, novi vlasnici vratiti te tražiti odštetu od države. Crkva napokon posjeduje i na teretninu. U bolnicama je 746 pacijenata na respiratoru 96. Zaključno s jučerašnjim danom cijepljenje je završeno za 1.713.279 osoba, što čini 50,73% odraslog stanovništva. Oboljeli od koronavirusa u Republici Srpskoj dobivali su kisik koji je bio potencijalno opasan za... Posljedice milanskog dogovora su revolucionarne i nove, o slobodi vjetra. ...trtke koja nema dozvolu BiH agencije za lijekove... Tomo, kad pušiš, puši vanka, Tomo, nemoj da ljudi ovdje... Pazi, koliko je moguće. ...izbog pušenja slobode ne. Međutim, napuštanje... Tisuće građana Banja Luke napuštena je pri koncu 4. stoljeća kad je car Teodosije kršćanstvo proglasio državnom religijom. Danas se ovdje svi zajedno zaklinjemo vama da ćemo u narednih godinu dana otjerati nenarodni režim, poslati i ne samo opoziciju, nego u političku prošlost. Neki su pisci pretjerivali u pozitivnom, neki u negativnom vrednovanju tog razdoblja od godine gospodina 313. Da smo mogli omogućila širenje crkve te prodoru u rimskog helenističkog društva. Ovo je odlaštena za proizvodnju tehničkih plinova koji se primjerice koriste za zavarivanje, a ne medicinski. Snažan razvoj liturgije, teologije, pastoralnih i vjerovjesnosti. I apostolskih metoda, kvalitativnih djelatnosti crkvene organizacije te redovnije. Zbog čega je zaiskrilo na konferenciji za medije. Ja sam član porodice poginulog borca. Dok ste vi švercovali cigarete... Crkva utjecala na humanije zakon, ublažavanje okrutnosti. Zaista nema smisla. Gradonačelnik Banja Luke Braško Stanivuković predao je kaznene prijave protiv direktora Sveučilišnog kliničkog centra Republike Srpske Vlade Đajića, direktora TGT Tehnogasa i bivšeg ministra unutarnjih poslova Republike Srpske Stanislava Čađe, te aktualnog ministra zdravlja Alena Šeranića. Ja smijem i pred pištolj.
sa svim dokazima. Pa je utjecaj vršili učeni sveti biskupi nazvani crkveni oči, te drugi sveti. Ako jedna riječ koju sam rekao nije tačna, uhapsite me, neću se baviti politikom. Eko, znate sveti Atanazije, sveti Bazilije, veliki sveti Grbio, Razijanski, sveti Ivana Zlatovski, sveti Ambrozije, sveti Jeronim, sveti Augustin, papa, sveti Leon, veliki... Nakon punih 19 mjeseci Portugal je otvorio noćne klubove, gotovo 85% cijepljene... Ta sloboda im je prilike dovela, jer država miješa u vjerski život, osobito na istoku, takozvani Cezaro, pa bilo. Noćne klubove otvorila i Belgija, u koje cijepljene... Dok na zapadu znatno manje, ulijevaju se pala je i moralna razina kršćanstva, jer kao nema Dana više probu. Dana Ružičaste vrpce u Hrvatskoj obilježava se danas 22. U regiji je popisan memorandum o suradnji... No to ti pričaš, ili neko vanka? Jer to ti pričaš, ja, biti ne znam. Smrtom žena, zahvaljujući edukacijama i velikom angažmanu aktivistica, liječnice, pacijentica, u posljednjih nekoliko godina pada 1300. Bilo je i važnih obraćenika radi povlaštenih položaja i sl. Nego vjera u kršćanstvo. Razne dogmatske napetosti i borbe zbog etničkih razlika i osjećaja, krivovjerja i tako dalje. Svojima ženama preporučujem, prvo posveti sebi, jer ako sebi ne posvetiš, pa ti ne možeš nikom, ne možeš ni djetetu, ni obitelji, ni nikome, kao što je prehrana, kao što je prije života, kao što je prije života. Osobno se promijenila. U Osijeku se ovaj vikend održava 24. Osječki jesenski sajam. Nastavno. Pitanje ukupnog broja mučenika od godine do godine gospodnje 313 vrela o mučenicu. Rasprava o tom broju počela je u 17. stoljeću kad je protestant Dovel ustvrdio da ih je u rimsko doba bilo vrlo malo. Baš mi ono odlično, imam već uvijek provjereno i zadovoljna sam. A i puno informacija novih. On govorio mu ruinar da ih je bilo mnogo. A sada idemo na jedan potpuno drugačiji sajam Maker Zagreb, odnosno sajam inovatora. Približan broj pokušao Isusovac Hartling. Svega kaže skupa 100 do 150 tisuća. Neki ga poslije umanjivati. Neki da je bilo više 10 tisuća. Kad u obzir samo one mučenike koji spominju povijesna i arheološka vrela, to jest štovani sveci, kretao bi se oko 1000. Međutim, vrela spominju i mnoge bezimene mučenike. Treba voditi računa o vremenu pojedinih progona te geografskoj proširenosti kao grad, pokrajina, prefektura, kao i činjenicu da je neki teretio samo katekumene i katekete ili protiv svećenstva i uglednijih kršća. Godine 1850. sudilo se svim kršćanima koje je netko privatno osudio. Ovisilo o suci. Kao da je bilo dosta otpadnika, te kršćani bježali, skrivali se. Svi edikti se nisu ravnopravno provodili, tako da... kako bi mogli razgledati bogatu ponudu.
Povjesničari su izračunali da je do od godine gospodnje 64. Neronov progona do ljeta gospodnjeg 313. bilo u sve oko 129 godina u kojima se kršćane progonilo, ne baš 12 mjeseci, a oko 120 godina relativno ili potpuno zatišja. Dakle, kad sve uznam obzir, broj ne prelazi 60.000, ali nije ni pošto manje od 20.000, što je prema 1000 poznatih vrlo velik broj. Pogotovo sve nevine žrtve zbog vjere, kršćanstvo. Jednostavno, ne lakše bi to pisali, lakše se diše nakon ove utakmice, jer sigurno da bi nam eventualni poraz u utakmici i finansijako udalje od Prvosta dalje, tako da moće dogovoreno na najbolji način. Ova, najpustiji bar moreći, razvijena hrana ulica, to su gospodarstvo i građani utakmice, ali pratit će nas već jako dobro, još od početak kraja. Nekako mi se čini da li baš i ne dijelite to mišljenje. Pa ne dijelim iskreno, nisam bio na nivou na kojem sam navikao sebe gledati. Izvješća o mučenicima i legendarni životopisi. Jako sam zadovoljan, ponavno pogovorila i sretan sam. Spisi poznati kao akta martir, kao izvješća o suđenju nekim poznatijim mučenicima, te presudi i izvršenju. Oblik nije isti, a nemaju ni isti stupanj vjerodostojnosti. Najveću vrijednost imaju takozvana akta pro konsularija, te zapisi u tijeku suđe. Sastavili su ih kršćani na temelju službenih zapisnika ili prema vlastitom sjećanju, prisustvovanju, suđenju i takvih autentičnih zapisa iz 2., 3. i 4. stoljeća ima sačuvano 19. Manju povijesnu važnost imaju takozvani pasiones, kasnije sastavio mučenicima u obliku kratkih životopisa. Neki kršćanski pisci iz tih starih vremena nadopunjavali ih te stvarali proširene legendarne životopise kao posebnu križarnu vrstu. Zanimljiva djela, poučno. Ali podosta iskićena pa nemaju takvu povijesnu jezgu. Neki čak toliko da je od povijesnog ostalo samo ime, mjesto u kojem je štovan i nadnevak spomendana, na primjer o svetom Juriju. Pa čak ni to, na primjer sveta Katarina Aleksandrijska. Iz takvih života salonitanskih mučenika, dujma i staša ipak unatoč iskićenosti dade naći više historijskih elemenata potvrđenih arheološkim nalazima, iskopinama, te nekim pouzdanim spisima. Umećemo na 31. 10 do 15% bolje, nebitno, nebitno da sad ne... 35. Poganski pisci protiv kršćana. To što smo odigrali, nisam odigrao na to. Neprijateljstvo poganske svjetine prema kršćanima počivalo je na psihologiji otpora prema novom neuobičajenom boginjoslužju, te klevetama, čak i učenih ljudi. Do sredine 2. stoljeća odnos tih učenih poganskih krugova prema kršćanstvu bio šutljiv i prezren. Po njihovom sudu kršćanstvo nevažno. Tacit usputno spominje požar u Rimu, pa optuženi kršćan. A Svetonije, Plinije, mlađi govore o nekom novom prazlovije, vrijednom prezlovije. U sredine 2. stoljeća pokušali kršćanstvo i teoretski pobijati. Posebno tri pisca, Kerso, Porfirije i već spomenuti Sosijan Hierokles.
pa možete li to komentirati? Najvažnije od tih dijela je Kersov istiniti nauk, kojega je moguće rekonstruirati iz Origenova odgovora protiv Kersa. Kersu ga sastavio u doba cara Marka u Rede, oko godine gospodine 178. Origen ga 60-ak godina poslije savjesnim pobijanjem ocrnio kao jedan od najvećih teoloških filozofa tog doba, počela. Ta Kersova kritika kršćanstva razrađena je u knjizi Branka Bošnjaka, Grčka filozofska kritika Biblije. Marksista koji ju je pokušao aktualizirati. Zagreb, ljeta gospodine 1971. Prema Kersu kršćanstvo ne vrijedi za Helene jer je barbarsko porijeklo, te vodi računa o robovima, sirotinju i neznalica. Kavalaj, za Panteon su bitne nacionalne religije, a kršćanstvo to nije. Donekle židovska, jer je nacionalna. Kersu je iznio prigovore protiv utjelovljenja te Krista, proroka i čudesa zbog, kao protivi se boginjinoj nepromjenjivosti, što se i nije promijenilo znatno kod protivnika kršćana sve do 18. i 19. stoljeća. Kersu je do duše pročitao Bibliju te poneki apokrif, ali se oslanjao na židovsku protokršćansku predaju. Prezirno gledao na Isusa. Neoplatonski filozof Porfirije, godine gospodine 233. do ljeta gospodine 305. Plotinov učenik i životopisac, bavio se magijom, egipatskim misterijim, poznavao Plotinov život, životopis. Životopis Origena. Možda pristupio kršćanstvu, pa poslije otpao. Napisao djelo protiv kršća. Harnak ga je smatrao najvažnijim i najučenijim djelom te vrste u starom vijeku. Napisao ga je na Siciliji. Poslije su iz njega crpili protokršćanski pisci Sosijen, Herokles i Julijan, apostata. Pobijali su ga barem 4 kršćanska pisca. Jedan je Eusebije Cezarejski, što znači da su ga smatrali važni. Dade se rekonstruirati svega skupa 10 stranica. Jer on se oslanja na Kersa, ali za razliku od njega Porfirije manje drži od rimskog carstva. A ustraje u obranu helenizma, te udara na Bibliju kao temelj kršćanstva, mada mu je kritika pobrža. Treći je Sosijan Hierokles, koji je bio upravitelj provincije Arabije, pa Egipta i Bitinije. U dijelu istinite riječi napadao sveto pismo i apostole, a hvalio rimsko-poganski sinkretizam za razliku od kršćanstva kao jedno vrhovno božanstvo. Utjecao na Galijena i tako da će. Tri progon od 4. edikta do Galerijeva edikta o toleranciji. Četvrti edikt izdan u Rimu u siječnju ili veljači prvom drugom mjesecu godine gospodine 304. da svi Rimljani javno prinose boginjama. I kršćani i svi drugi. Ako ne, okrutno mučenje i smrt. To je najteži progon kršćana u povijesti.
najduže i najšire troje. A kršćana u 4. stoljeću u mnogu. Najkrvaviji i najduži na istoku, Mala Azija, Armenija, Sirija, Palestina, Egipat, do ljeta gospodine 305. vladali tada Dioklecijan, pa Galerijan, pa Maksimilijan Gaja. Nečuvene muke, oko 10 godina ponekad i kršćani smicali, po 10, 60 i 100 odjednog. Ponekad ih kršćane smicali po 10, 60 i 100 odjednog. Slično i u Iliriku, dok tu Galerije, te u Italiji, Africi i Hispaniji, za Maksimilijanova povlačenja struna, godine gospodine 305. U Gali pak i Britaniji, prefekturi pod Cezarom Konstancijem Klorom bez smrti. Samo prvog od 4 edikta, rušenje crkava, paljenje knjiga i tako dalje. Tek nakon njegove smrti, godine 8.306. vojska postavila za Augusta sina, ljeta gospodnje 308. Konstantina progon praktički istao. Nepotrebni progon priznao i sam Galerije, pa pred smrt ljeta gospodnje 311. u 4. mjesecu izdao edikt kojim se progon opozi. Takozvani sardički edikt o toleranciji u gradu Sardu, sada Sofija. Kršćani su tada mogli obavljati svoje bogine služije, ali još nisu imali potpunu slobodu vjerovijestišta. Grdili su ih zbog tvrdoglavosti. Stop svuda osim na istoku, gdje je vladao Maksimin Daja, okrutni mrzitelj kršćana, znači do godine 313. 34. Crkva u zatišu između progona, Hierokles u galeriji. Šesta opća skupština Europske udruge nacionalnih olimpijskih odbora okupila više od 70 sportaša i članova olimpijskih odbora, a nazočili su i brojni osvajači olimpijskih medalja poput Fernanda Ruskinje. Na prijelazu 3. i 4. stoljeća crkva vrlo jaka i organizirana. Bilo je dobro do decijeva progona, ali ih osvijestio da lakše dočeka sljedeći, manje opasan za Tribunijana Gala, te vrlo opasni u Valerijanova. Norane brzo zaliječene. U novih 40 godina broj kršćana se udvostručio, gradili lijepe bazilike, čak i u Nikomediji gdje je Dioklecijan trolio. Čak i Dioklecijanova žena Priska, tek čiji Valerija možda bile kršćanke, ako ne onda sklone. Crkva obavljala mirno boginju služje u odnosu, a odnosi upravitelja Rima s biskupima nerijetko vrlo dobri. Neki poganski pisci, to jest neoplatonski mislioci kao Sosijan Hierokles, Kerso Porfirije, okrutni mrzitelj kršćana, širili ozračje neprijateljstva, te utjecali na neke cezare, pa tako i na Galerija, koji onako nije trpio kršćana, te počeo već opisani najkrvaviji progon kršćana u povijesti Rima i uopće. Jer se Cezar Galerije Zet Dioklecijana sastao u godine gospodine 297. sa Sosijanom Hierakusom u vrijeme rata s Partom.
na Jadranu valja pozornost obratiti... Te utjecao na Dioklecijana raznim neuvjerljivim političkim razlozima na progon. Najviša dnevna temperatura većinom od 20 do 24. Dioklecijan ipak pokustio, htio je provesti i religioznu reformu. Dakle, rimsku poganštinu, te pristao. Onda počinje strava. A uzevši u obzir da je kršćana tada bilo oko 7 milijuna, 5 na istoku i 2 na zapadu, žetva je bila obilata. U ponedjeljak na Jadranu pretežno sunčano, ipak na sjevernom dijelu s povećanom na oblaku, ponedjeljak će biti malo kiše. Utorak na odbačenje s kišom, a u srijedu dosta promjenjivo s kišom i pljuskovima koje ponegdje mogu biti izraženi. Puhat će umjereno jako jugo koji će u srijedu malo oslabiti. Kao što znate, smjer vjetra se određuje u odnosu na područje odakle vjetra puše. No jeste li znali da je to zbog toga što se na taj način otkriva... Dioklecijani su vladari protiv kršćanstva. 4 edikta. Poštovani gledatelji, toliko u dnevniku. Vjerujem da su vam možda i naši ostali kanali informiranja. Društvene mreže Nove TV i portal NHR. A sada film bivšeg operativca CIA, Utme grupa terorista pa njegov sin kreće u potražnu akciju. Početak je to filma Spasenačka misija s Brusom Willisom. Ugodan večer. Because we're killed. Evo ti kažeš.
Jer je to sada, ovaj cilj? Je. Ma on sad da sami. Ne kaj ti, nije problem, nego meni je misko što nije mi... Što ti nije vam ovaj... This is what chaos looks like. And make no mistake, these persons are very, very serious now. And it says you too. Ja to sada direktno ide. Gdje je? Jedna je svička. Ima drugo, ti gledaj što učeš. Da vam sam 20 metra kao da je zajebala. A nije nego je pokvareno ovamo, pa ćeš se te ipak vidjeti kasnije. To ću kasnije riješiti, sad nema vremena. Moja riješiti tu problemu. Dioklecijani su vladari protiv kršćana, 4 edikta. Čistka u vojsci, godine gospodine 297. dođeta gospodine 301. predznak progona. Godine gospodine 301. uredba izašla da kršćanski vojnici žrtvuju u poganskim boginjama ili da napuste službu. Ako ih otpuste, gubi i sva prava, mirovinu, imanja, povlastice. Te ostaju bez ičega. Zato problem. Inače, služba trajala 12 do 14 godina vojna. Sve češće da pojedine kršćane osude na smrt tada, samo predznak budućeg krvavog progona. Pravi progon, opći i sustavni, počeo godine gospodnje 303. Tad su izašla 3 edikta. Prvi edikt izdan u veljači, drugom mjesecu, da se sruše sve crkve i unište svi primjerci Svetog pisma skupa s knjigama i priborom za boginju služije. A svim kršćanima prijetilo gubitkom građanskih prava, uglednijim časti i službu, a plebejcima svođenje na ropski položaj. I još ne smrtna kazna. Drugi edikt, izdan negdje u lipnju, srpnju, 6. i 7. mjestu, pogađao svećenstvo. Da biskupi, đakoni i prezbiteri budu utamničeni, te ih se privoli na žrtvovanje poganskim boginjama. Još ne smrtna kazna, ali ako bi koji kršćanin otrgnuo carski edikt, živa bi ga spalili. Bio je požar tada u carskom dvoru, pa optužili kršćane. Progon tada velikog mnoštva, piše Eusebije. Treći edikt izašao u listopadu, u 10. mjesecu. Naređivao da se puste oni što su žrtvovali boginjama, ako i ne budu stavljeni na najstrašnije muke. Ni u tom ediktu još ništa u smrtnoj kazni. Vidi dalje. 31. Dioklecijanove reforme u Rimskom carstvu. Držao vrijeme Dioklecijanova dolaska bila u pravom rasulu, iznutra nemir, izvana barbari.
Cari bi se često smjenjivali, obarala ih vojska, pa iznutra žestoki ratovi za vlast. Vrhunac nereda baš u vrijeme Dioklecijana, tom 10. vijeku. On čovjek niska rasta, bez naročite naobrazbe, ali je energičan i pronicav, odličan vojnik i vojskovođa. Njegovi ga vojnici postavili na tron, te ga silno voljeli i slušali. Poticao iz Dalmacije, vjerovatno Salone. Prvi proveo temeljite reforme, mir i red. Državu je upravno podijelio na 4 prefekture. Prefektura dijelila na više dijeceza, a svaka ona na više provincija. Sve odluke donosi car, ništa senat. Novi stil vladanja naziva se dominat. Boginja i gospodar. Tražio su vladara, pa izabrao Maksimijana, takozvana dijarhija. Panonca Maksimijana, takozvana dijarhija. Ne podjela, već kolegijalnost, sebe prozvao Jupiterovim sinom, a Maksimijana, kojega je posinio, Herkulovim, Herkulesom. Božanstvenost. Pa onda oni izabrali još 2 vladara. Tako u carstvu 4 vladara, Petrarhija, 2 glavna Augusti i 2 pomoćna s naslovom Cezari. Svi vladali kolegijalno, a svaki od njih brinuo za jednu od 4 prefekture. Dioklecijanov zet Galerija, Cezar, dobio prefekturu Ilirik i novi carski dvor u Sirmiju. Maksimijan prefekturu Italiju i dvor u Milanu, a njegov Cezar Konstancije Klor prefekturu Galiju i dvor u Trijeru. Dioklecijan zadržao vrhovni autoritet ipak, te izabrao prefekturu Istok s glavnim gradom Nikomedijom, istočni dio Bugarske, Turske, Male Azije te Egipat. Uveo privrednu reformu, strogi nadzor kovnicama novca. Veliku važnost religioznoj reformi obnavlja tradicionalnu pogansku. Dugo nije udarao kršćane, cijenio ih kao čestite ljude. Kad je navršio 20 godina vladanja, povukao se u mirovinu godine gospodnje 284. do ljeta gospodnje 305. A to je isto učinio i Maksimijan. Pa napravili 20 godina vladanja, proslava. Povukao se u Split u već spremnu Dioklecijanovu palaču, ludnicu. Tada su Galerije i Konstancije Klor postali Augusti. Smišljen plan o nasljednju ipak se srušio, jer je vojska birala svoje Auguste i Cezare, pa tako opet ne miri. Pravi građanski ratovi, pa zvali opet njega da uvede mir na starom, na što on nije pristao. Dioklecijan, naravno. Položaj kršćana za Tribunijana, Gala i Valerijana u probu. Decijev nasljednik, Tribunijan Gal, godine gospodine mista 51. do ljeta gospodine mista 53. Kršćane na miru do neke zaraze,
tada naredio da se prinose žrtve pomirnice Apolonu, što kršćani opet ne volje. Tada neki kršćani osuđivani na istoku na smrt. Kršćani bili spremni za mučeničku postojanost koju su pokazali čak i neki lapsi. Papa Kornelije poslan je u izgnanstvo gdje je i umro. Poslije car Valerijan, godine 1853. do ljeta 1860. crkvi vratio mir. Prve četiri godine ništa, čak su mu neki kršćani bili u palači, ali od ljeta gospodnje 1857. postao žestoki progonitelj. Ediktom izdanim u kolovozu u 8. mjesecu naredio biskupima, svećenicima i đakonima pod prijetnjom izgona prinošenje žrtve poganskim boginjama, a svim kršćanima pod prijetnjom smrti zabranio boginoslužne sastanke i posjećivanje groblja. Godine 1858. izdao i drugi edikt da se sve predstojnike pogubi koji nisu žrtvovali. Uglednije kršćane otuđi imanje te liši časti ukoliko se ne odreknu kršćanstva, a njihovim ženama, matronama, osim toga i progna. Carske službenike, ako se ne kršćani, pošalje na prisilni rad. Na istoku se to slabije provodilo zbog rata s Perzijom, dok je na zapadu, osobito Africi, bilo mnogo mučenika, svećenika i uglednih laika. Izgleda da su carevoj promjeni naglo kumovali financijski problem, pa tako otuđili od crkve da nabace sredstva za rat, pa same financije je vodio Makrijan, pristalica orientalnih kultova te mrzitelj kršćanstva. Nagovori lako cara. Progon se nastavio kad je ljeta gospodin 259. Valerijan pao u perzijansku tamnicu te umro. Makrijan je postavio svoje sinove, ali kad je Valerijanov sin Galijen, godine 1860. uspio domoći trona, odmah obustavio progon te naredio da se crkvi vrate groblja i oduzete zgrade, te indirektno priznao kršćanstvo. Sljedeća četiri desetljeća u miru kršćanstva. Nešto malo suđenja iz Valerijanova progona, najpoznatiji papa Siksto II. Sa svojih šest đakona, među njima Sveti Lovro, zatim kartaški biskup Sveti Ciprijan, a prema Bulićevu mišljenju saronitanski biskup misionar Sveti Venanac. Progon je od sredine 3. stoljeća do godine gospodnje 313. 29. decijev edikt, njegov sadržaj i značenje, tijek i posljedica prvog općeg progona kršća. Nakon ubojstva Filipa Rabljanina, car postaje deci. Godine 1849. do 1851.
Kršćana mnogo crkva organizirana, proširena u Galiju, Hispaniju, Ilirik, Edesu, Siriju, Egipat, Numidija i Mauritanija u Africi, prokonzularnoj i tako dalje, Antiohiji Pizidijskoj. Tada kršćana u carstvu oko 3 milijuna. To je doba velikih kršćanskih teologa i pisaca kao Klement Aleksandrijski, Origen, Hipolit, Tertulijan, Ciprijan, Novacijan i tako dalje. Teološka škola u Aleksandriji u procvatu, a naskoro slična u Antiohiji Pizidijskoj. Carstvo je zapadalo u sve veću krizu. Barbari, razni Germani, napadaju granice. Goti upali na Balkan. Decijena im je bio prvi u nizu careva vojnika rođenih u Iliriku. I upravo takvi carevi su pokušali politikom velikog stila obnoviti uzdrmano carstvo. I financijsko stanje u državi sve teže. Sve veća religijska kriza. Uzrokovano kršćanstvom, ali i prodor u orientalni kult. Novi car pokušavao oduprijeti, osigurati granice, uspostaviti disciplinu, drilu u vojsci i upravi, te povratiti religiozno jedinstvo. To jedinstvo veliku važnost predaje predača uveo službeni poganski kult. Izravna posljedica, prvi sustavni progon kršćana u carstvu. Edikt što ga je izdao u godinu 849. ljeta gospodnje 250. bio lukav. Svaki stanovnik, a ne samo kršćan, trebao izvršiti čin prinošenja žrtvi poganskim boginjama, te dobiti potvrdu, atest na osnovi te naredbe. Poganima je bilo... Poganima je bilo lako, jedna boginja više, ali tu se ciljalo da se otkrije svaki kršćanin te prisili na otpad od vjere, jer se znalo da ako izvrše ne mogu više biti kršćan. Sada tim zakonom napušta se ono Trajanovo, da kršćane ne treba tražiti, već tko ih tuži. Strašan udarac kršćana, kršćanstvo se tada siloviti progon koji ih je uhvatio nespremno. Da li se odreći kršćanstva i živjeti ili ne, i u patnjama mrijeti. Mnogi su kršćani poklepli pred silom. U Ciprijanovim spisima i u Eusebijevoj povijesti govori se o masovnom otpadu, naročito o velikim gradovima, Rimu, Kartagiji, Aleksandriji i drugim.
bilo čak i biskupa, nasuprot velikom broju mučenika svake dobi i staleža. Među prvim mučenicima je rimski biskup Papa Fabijan, ubijen već 20. siječnja godine 1850. Nisu sve kršćane uhvatili. Neki pobjegli preko granica u Egiptu, u Africi, sklonili se u pustinju. Među onim koji su se sakrili bili su vrlo ugledni biskupi. Kartaški Ciprijan, Aleksandrijski Dionizije, neocezarejski Grgur, čudotvorac. Ali ne strah, već su se pobojali da će ako njih odmah uklone otpad u njihovim crkama biti mnogo veći. Iz skloništa širili poruke utjehe i progonu. Vlasti nisu željeli da bude mnogo mučenika, jer tada jača vjera u kršćanstvu, već da mučenjem manjine natjera većinu na otpad. Naravno, svi bi takvi otpali da car nije na jesen ljeta gospodnjeg 251. poginuo u ratu s Gotima. U Traci. Progon je jenjao te ubrzo obustavljen, pa su onda utamničeni kršćani pušteni na slobodu. Crkva je preživjela, ali dotad najjači udarac. Posljedice decijeva progona, odnos prema otpadnicima i prvi raskol. Moram se ovdje zatvori vrata da si ne ulazi, jesi tu. A, pa moram što za... Šta? Kako? Ali ću jedno, dotamo da mi dolazi, ne odavde. Mora se čak i zatvori sa vrata, mislim, nije već. Posljedice decijeva progona, odnos prema otpadnicima i prvi raskol. Velika se većina otpadnika otrijeznila. Tražili su pokoru i pomirenje. Nastao problem, što s njima? Nisu svi na isti način otpali, ni pružili jednaku sablazan. Dvije vrste otpadnika. Prvi sakrifikati, koji su javno prinijeli žrtve stavljajući na poganski žrtvenik tamjan turifikat. Drugi liberatici, liberum, jednako knjižnica, koji su dobili potvrde, a nisu to učinili. Tada je u Rimu i Kartagi odlučeno da svi koji za svoj grijeh čine doživotnu javnu pokoru dobiju odrješenje pomirenja na času smrti. Samo su ga liberatici mogli dobiti prije, jer oni nisu pružili javnu sablazan. Tada je ponos nekih priznavalaca prešao u svaku mjeru. Tražili posebna prava u crkvi.
te počinjem svoju ruku bez biskupa i svećenika nekim otpadnicima davati potvrde te da te crkva odmah primi. Stvorila se velika napetost. Neki prigovarali biskupu Ciprijanu što se skrio. Na čelo kartačkih nezadovoljnika stavio se neki novat koji je izazvao pravi raskol najprije u Kartagi pa onda i u Rim. Raskolnici sami sebi izabrali svog biskupa. U Kartagi kratko trajao, a u Rimu ozbiljnije razmjere. Nezadovoljnici na Novatov poticaj izabrali papu Novacijana, koji je u početku zastupao isto stajalište kao i pravi papa Kornelije, ali poslije zauzio rigorističko stajalište prema kojemu se takvima ne bi smjelo dati pomirenje ni na smrti, ni na samrti. On postao papom male katarske skupine čistih. Sedam carevi Marko, Aurelije i Komod prema kršću. U doba Antonina Pija, godine gospodine 138. do lita gospodine 161. Nacijenici Hadrijana položaj kršćana je bio isti, jer je i on u otpisima gradovima Ateni, Solunu i Larisi zabranio meteže pogana protiv kršća. Za Marka Aurelija godine gospodine 161. do ljeta gospodine 180. kršćanstvo s kršćanima se sudilo na smrt posebno u sljedeća dva navrata. Prvo carstvo su godine gospodine 167. zadesile razne nevolje. Germani su provalili u gradove, na primjer Akvileju. Teški ratovi s Markomanima. Vojnici na povratku s pohoda na Parte proširili neku zarazu, glad i potresi. Car Marko Aurelije je dao tada prinošenje žrtava boginjama, i to javno. Kršćani tu naravno nisu sudjelovali, izazvali bijes svjetine pa progon. Tertulijan tada piše, ako rat, glad, potres, zaraza odmah viču kršćane lavovima. Taj progon dao mnoge mučenike, na primjer svetog Justina i njegovih šest sudrugova. Drugi oko godine gospodnje 178. do ljeta gospodnjeg 178. A koje godine gospodnje 1178. Ne. Tako je ljeta gospodnjeg 177. u gradu Lyon u Galiji podnijelo mučeništvo 50 tamošnjih kršćana. To potvrđuju i spisi raznih kršćanskih apologeta. U prvim godinama vladanja cara Komoda, godine 1880. do 1892. progon je nastavljen, iako sam car nije bio protiv kršćana. Baš tada pada početak takozvane demokratske struje koja je prevladavala na dvoru do cara Decija. Svugdje mučenici. Tek poslije kad je Marcija postala Augustom caricom,
položaj kršćana se znatno poboljšao. Voljela je kršćane, pa čak i neke oslobodila. 28. Rimska država prema kršćanima od konca drugog do sredine trećeg stoljeća. Septimija Severa, godine 893. do ljeta gospodnjeg 211. dovela je na prijestolje vojska. Bio je provincijarac i osobno ništa protiv kršćana. Sino je Karakali našao neku kršćanku za dojilju. Ljeta gospodnjeg 195. zabranio židovski prozelitizam te kazne za obezivanje djece. Na udar došli i kršćani, ali ne svi. Godine gospodnjeg 202. zabranio misionarsko djelovanje, pa na udaru katehete i katekumeni. Najpoznatiji mučenici tada, 6 učenika kateheta u Egiptu, Aleksandri, te Origenov otac Leonida, a u prokonzularnoj Africi Perpetua Felicitas i drugi. Bilo ih je još, a sudilo im se po staroj praksi, a ne na temelju nove Septimijeve. Za vrijeme njegovih nasljednika Karakale, Heliogabala, naročito Aleksandra Severa, kršćani su uživali 20-godišnji mir. Potom je čak i naklonost, međutim, kad je Aleksandar Sever ubijen, 15.3. godine 235. na prijestolje Maksimine Tračarin, 235. do ljeta gospodnjeg. Godine 235. do ljeta gospodnjeg 238. Progon je opet počinje. Tračanin je smatrao da treba udariti predstojnike, to jest biskupe i prezbitere. Nova taktika. Slovima ne čini i drugi isto me vidiša. Nova taktika. Kratko je progon trajao, a izvan Rima gotovo ništa nije značio. Neki su kršćani pali u Kapadociji i Pontu kao žrtve bijesa poganske svjetine nakon potresa koji je bio u tim krajevima. Poslije Maksimirove nasilne smrti kršćanima opet vraćen mir, naročito u doba cara Filipa Rabljanina, godine 244. do ljeta 249. jer je bio sklon kršćanima. Pojedinačnih suđenja ipak bilo, ali na privatnu inicijativu nekih pogana, a ne carevom volju. Domicijanov progon. Domicijan, godine gospodnje 81. do ljeta gospodnjeg 96. jedini car iz Flavijevske kuće koji je dao progoniti kršćani i to pri kraju vladanja. Godine gospodnje 93. 94. do ljeta gospodnjeg 96. bojeći se za prijestolje tron. Osobito se bojao mesijanskih pokreta. Eusebije piše da je i otac mu Vespazijan ispitivao tko su ti Davidovi potomci. Svugdje je Domicijan bio protivnik, osobito što su odbijali priznavati ga za boginju.
Za razliku od Nerona, on je proširio progon izvan Rima pa i Italije. Dionis Cassius kaže da je osudio i konzula Flavija Klementa, svog rođaka, i ženom u Flaviju Domitilu zbog zločina bezbožnosti, te mnoge druge. Njega ubio, nju prognao.